Dva i jedan. Stabilan stream zaslužan ja, jedan, a sinke koji se skriva iza paravana biljaka će reći koji broj, sinke. Ajde god. He, ja, he, vidiš, da. Sad ću morat reći 8 08. Na kurcu te nosim. Vidiš, bam, to je to. <laughs> Evo, a današnji, ovaj, današnji podcast će biti uh, jedan šlager jer dolazi nam pa javno najpopularnijih voditelja u Hrvata, a to bi se mogao zvati Ratko i Petko Show, to sam vidio. Tako je. Da, je. Ratko i Petko je Dalibor Petko, da, to je to. Imamo, možemo neku rimu tu nabaciti. Da, da. je. Jesi, Jesi vidio onu sliku što sam napravio, neki gledatelj me napravio na Facebooku ovaj stranici. Je, je, vidio sam. Da, kad sam zamijenili glave, umirao sam od smijeha. Je. Grozno izgledaš ovoga, ako da petko tako da, da. Ali ti s tebi super, ti u biti super, ti je u ovom, uh, mislim da je baš u ovom, ovaj, kauču, nije to kao što je da slaviš nekak, kao si, si ti na, na mene namontira. To je to. Je. se još imao kose, sad mi je umeđu vremenu brzo otpala. Sinke, kako je to, kaj je to fotografirano? Nekaj, nedavno je. Da, ba, ne, ova slika je, to je ova zadnje fotografiranje, da. Godinu dana, u godinu dana mi je pol kose otpalo, nije dobro, vidiš. A čuje, ja sam ti posjedio. Da, da. Za ono, tako da... Da, da. He. Pa dobro ti imaš kose, naš zašto nisi farbu, farbu. farbu obradio sam ti reći. Zašto nisam farbu Zašto nisi bradu o farba? A mislim da bi to bilo, zašto mislim da je s bradom puno teže, jer ono, skuriti sve dok to nanosiš i teže se ovoga lovi farba. Mislim da se sad blajham bradu, mislim da bi imao kraste po licu, tako da... Pa dobro, vidio sam da dosta toga. Ja sam ti inače kad sam bio mlađi, masu, sa sad kaže, nema više ni kose, ali ovaj... dobro, sve si znaš kakva ti je prirodna kosa, pa... Pa jas, ja sam, u ja bijelu, glavu isto imao, bijelu kosu i tako, svašta nešta. Ali sam baš ti tijelu reći, ovaj vidio sam likove sa, isto sa bradom, o farbama, nisam ne, nikad u kontu kako se to, to vjerojatno isto black na nanosi. Uh -huh. Pa ili, znaš šta, ili je dovoljno samo neka boja ako imaš dobru predispoziciju. Mm. A čekaj, krenuli smo sa modnim savjetima. Pa. Ove, ove jeseni, jeseni nosi će se. Da, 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 pa nema veze šta. A znaš šta najgore mi je bilo crtica neke po bradi, to, to bi bilo nekako treba. da dede ovo smjerom Me čak fora ovako u i Ako kažem sad sam vidio da imam na bradi, baš sam da danas gledao da se obrijem. Imam, imam par sjedi laka, znači da bit ću čelavi sjed uskoro. Oh, veselimo se budućnosti. <laughs> <laughs> da, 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 Osim ako ne odem u Tursku. Ovaj, ne znam, jesi, jesi pričasko? mi neke Znam neke ljude koji e, su pa to, išli, da. koji su uh, presađivali kosu i uh, imaju super iskustva. Uh, ja, hvala Bogu, nemam tih problema, ali da mi se dogodi, mislim da bi ja otišao. Pa da. Pa, koji su to ne moraš reći sad jel mislim neki poznati jel nepoznati pa mislim uh, sandi pego je dosta pričao o tome i na društvenim mrežama a znam i za neke pjevače koji su išli mislim sad ne smiju smijem reći pa bolje ne ali ja, ne, ne, ovoga... devet a <laughs> Ne ne, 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 znam jel smijem tako da ovoga, jesu, sad, javno, jesu, javno, o javno tome progo, sad, prugo, prugo, Sad, prugo, sad, ali, sad da Ali evo, <laughs> jedan glazbenik koji stalno nosi šešir, <laughs> reći ću sam to, i poslije toga onako osvanuo sa super čupom, tako da... Pa Dino Merlin je ono, on je još kaj od 80-ih već mu otpala kosa, sad ima kosu, ili kako? Pa dobro, on je ovoga, on je... Uh, pa ne, ne, nisam siguran je li on presađivo. Jer on se š, uh, i dalje ovoga uh, frizira prema iza, ono, zalizano i to. Mm. Ne znam, mislim da... Ne znam za njega. Da, ja, ne Nije sam, on. Nekako je palio na pamet, sad, sad slučajno mi je to palo na pamet, 80-ih album, ovaj, uh, da je već bilo nešto čela, pa onda je u međuvremenu kosa narasla, sad se to možda sam iz... Razmišlja se... Razmišljaj si za misterije ovoga. Da, U nedelju da staviš da, da, da. Kako je ljudima narasla kosta da, preko da, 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 noći. Reka. Mandela efekt ovaj, Mandela efekt. Mislim da nije imao kose, zapravo imao cijelo vrijeme. Da, da. Sjeća to je to. Sjeća se, ja, bio nam je tu ovaj... Mislim sad on opet nije pjevač, ali Ante Prkačin sad je popularan u Saboru. Ovaj, uh -huh. Iz nekih drugih razloga, ali sjećam se i onda isto ima nešto rijeđu kosu, pa sad imaš, pa, mislim da Moram to više... Ovaj mislim da to više nije neki bauk sad. Pa da, da, I da, ono, ako se sjećaš ja isto sad da imam baš čelavu mm. glavu, bi isto išao presađivati kosu i ne bi to nešto krio, zato što nije to više nešto sad. E, ako si presadio kosu, da si ne znam šta. Da, da, pa vidi, mislim, onako rijeđa mi je samo... Mislim, uvijek bi bila rijetka, sad mi još rijeđa. Da, razumiraj. Da da, da, dobro, ima neka rupa tu. Ima rupa, mora se tu nešto staviti. Ovaj. A ne, bio sad sam imao, skoro skratko, sam skoro načelo ovo, pa mi je ogromna mi je glava kužiš. I, čak nije loše s ovom glavurdom, a meni je loše. Ovaj, izlam si ko onaj suskršnih suskršni otoka, onaj glava naš. Pa <laughs> nisi loš, ajde. A, ne moraš proći. još, gledaj, pričekaj par godina pa ćeš vidjeti. Ne? ne, pa to to. S ovim tempom još tri mjeseca, dobro. dobro. <laughs> <laughs> da, bi nekako sam tio počet, pošto sam se vratio, ovaj bio sam sad dva dana na egzitu. Kako sam... je bilo? Pa bilo nije bilo loše, bilo je dobro. E, naprosto čak nekako onako ošao kao ugodno korisnim, pa sam onda s neki neki intervju složio tamo s jednim, inače onaj Dens Arena ti odem, na ono, uh -huh. elektroniku slušam i to. A bilo je dosta dobrih izvođača, ali nekako me zateklo tamo, vidio sam i prosjedne skupine, pa sam onda malo pratio, naravno, i naše medije, ovaj Ultra. Sodoma, Gomora, sotonizacija, uništavanje mladeži. Šta se to događa? Pa to prije dvije, tri godine je bilo normalno raditi festival, a sad malo korona pauza. Pa, pa da... mislim da se to svaki puta kad se radi nekakav, bilo kakav festival ili nešto, nađe se nekakva grupa ljudi koja ide solid pamet o ničemu, ali je to uvijek nešto što izaziva pažnju i onda se to malo i prenapuše i onda se ono krene Sodoma, Gomora, ovo ono, a mislim. Da ja ne znam, jel to njihovo pravo mišljenje, to me, me zanimao, možda ti si razgovarao s nekim, pošto ti sam vodiš, doduše ne takav festival, ali ono. E, je to njihovo pravo Merble, mišljenje, li ja... to koriste od dnevno političke svrke, znaš ono kao... Pa mislim da su to dosta ima tih nekih političkih... E... Um, motiva gdje se to spominje, jer postoji naravno određeni krug uh, ljudi koji se sablažnjava nad svime, pogotovo na nekim novim stvarima. Ono godina je 2022. Neki bi ljudi htjeli da smo, ne znam, u 80-ima, 90-ima i ne znam. Ili još gore na onim nekim plesnjacima dok Ivo Robić pjevaju to, to. Okay, I da poslije, ne znam, u 11 ideš doma i da ženama udvaraš ono, prvo da pitaš mamu jel smiješ da plesi to. Gle, mislim zapravo da se tim nekim, e, evo konkretno sam čitao kad je kis dolazio sad u... Joj, da, to sam zaboravio, da. <laughs> u Zagreb, pa je bilo ono nešto. E, ljudi, ono, sviraju već sto godina, ono, obišli su u svijet, e, ono, 50 puta i sad smo se mi našli nešto, ono, popovat o tome. Ali gle, mislim da su svi kliknuli na taj tekst i da je napravljena pa nekako svima usluga, trolovima koji pišu ovoga a, a, i negativno i pozitivno, svi su mogli zapravo sudjelovati u toj raspravi. Uvijek se treba naći nekakva tema za diskusiju, kad taj dan nema ništa, onda ajmo o kisu ili o egzitu ili o Ultri. Sezona kiselih krastavaca, al tako da? <laughs> Sezona kiselih krastavaca, meni se ovoga jedan puta isto bilo dogodilo. Ovaj, um, Mm, vidio sam da imaš tu temu pa mogu odmah spomenuti Samo. za rasizam. Mm -hmm, da, da, da. <laughs> to je bilo na 1. maj, točno se sjećam. Izašao je članak ovoga negdje. Mislim, to čak bilo dva, tri dana mm, da je Prada me prozvala mm. za rasizam zbog nastupanja u šovu Tvoje lice zvuči poznato i e, ja sam ovoga ono, nazvao me, prvo je jedan medij to objavio, onda su svi ostali prepisali. I onda se nije ništa događalo ovoga mm -hmm. sljedeći dan i onda se još ta tema protezla je ono daj više neko, A, neko nešto A ove koji ne znaju o ovaj, čemu se tu radilo. Mislim ja sam se stavio A, znači, kulturalna, godinama, kulturalna apropriacija to nazivaju. Već ovaj. godinama se show tvoje lice zvuči poznato uh, u Americi je zapravo posebno to ovoga i uh, ja razumijem da je u, u, u Americi uh, ta tema posebno osjetljiva zbog pitanja koje su, zbog problema koji su se događali kroz povijest sa afroamerikancima. Međutim, kod nas nekako mm, mislim da to uzima pretjeranog maha jer evo u šou tvoje lice zvuče poznato. Ti kad utjeloviš, utjeloviš razne izvođače i niko tamo ni pristupa sa nikakvim rasističkim ovoga, primislima u smislu Uh, ti utjeloviš i s jedne strane Madonu, s druge strane, Beyonce, evo ja sam konkretno Beyoncé utjelovio. Beyoncé, čak zapravo Beyoncé mulatkinja, Ta, čak nismo niti stavljali, nismo potamnjivali kožu ili recimo što se uh, kod tih rasnih pitanja uh, dosta zapravo govori o tome, nego smo koristili, odnosno tamo make up artisti su koristili uh, klasični make-up. Znači, tam nijansu, ali ja čak nisam ovoga u tom slučaju ni bio afroamerikanka. Međutim, evo da Prada je me ovoga spomenula, doduše tamo ono iz neke Hrvatske, bilo je naravno i Španjolske, iz Češke, iz ne znam gdje sve ide, ovoga show, ja sam bio tamo spomenut ne znam što, ali evo bio je to dobar povod našima da imamo naslov da Alibor Petko obtužen za rasizam. Da, ali to kažem, to je kulturalna popriječnost, to čak nije tehnički rasizam. Jer u Americi, ako se koji indijanaca obačiš, a nisi indijanac, isto to radiš, kažem, to nije... Rasizm... Dobar, mi nemamo, nemamo razvinu tu svijest u našoj državi. A ovoga, a mislim da se mi nismo nikad baš nešto pretjerano susretali s rasizmom. A, a, može se dogoditi neki izolirani slučaj, ali mislim da u Hrvatskoj kao takvog generalnog To je moje mišljenje, ne znam, možda će me neko razuvjeriti, ali a, m, mislim da mi imamo puno nekih drugih problema i puno osjetljivih pitanja s kojima se uh, mi ne bavimo ovdje, a to su ne znam, manjine, prije svega s kojima se postupa možda na neki nehumaniji način, pa nego da, konkretno pa da, reći, da imamo rast na Rasizam pisanja. je možda prema Romima, ne znam prema kome, eventualno. Pa, kod nas je to naravno puno veće, veća problematika i puno veće pitanje nego konkretno znači, na osnovi boje da, da, Nekad se ljudi bune iz pravom, nekad manje prava, ovaj, ali sad to je neka teža tema, ali ona je se riječi afroamerikansko, ona je ona toliko manj, mal, mala svijest da ako je neko sa recimo pomodarski prema tom ovaj, političkog pregnosti, ako crnca iz Francuske nazoveš crncem, on će reći to je afroamerikanac, on zapravo nije amerikanac, jel? Znači koja se temom, ne, teme nekako vrkaju, onda bi, čini mi se kad su tebe napali, ja sam baš to čitao te članke, to je bilo onako totalno neartikulirano, ne znam. Al, ne, dobro, ne, šta je, uh, ne, ono što je zapravo najbolje ovoga, uh, ja sam napravio neke skečeve uh, sa Bionce. Uh, po uzoru kako ih je radila Maja Rudolf za Saturday Night Live. Uh, Saturday Night Live je inače jedan od mojih omiljenih i zapravo za ove transformacije koje ja radim uh -huh. mi je to nekako polazišna točka i uzor, ja sam na temelju toga počeo ovoga, raditi te nekakve komične elemente na svojim e, društvenim mrežama. I e, Mar Rudolf je imala jedan super skeč sa Beyoncé koji sam ja pogledao milijon puta i milijoni drugih ljudi i sve je zapravo bilo, e, čak je i Beyoncé sudjelovala i ne znam e, i svima je to bilo duhovito. Ja sam to zapravo napravio na sličan način ovoga i ono bio <laughs> sam malo razopet <laughs> po medijima, ovoga, mislim, svijest ljudi, uh, pogotovo po komentarima ja sam pogledao, nekako ljudi su svjesni, velim da, taj show tvoje lice zvuči poznato i nije... Uh, ba, je, ja, ja bih rekao, evo, nek' me neko ispravi, ali mislim, mi svi koji smo u tom showu nikad ne razgovaramo o tome, nikad nismo razgovarali o tome uh, je li neko ovakve boje kože ili onakve, nego šta si danas? Jesi danas, ne znam, Beyoncé, Bruno Mars, Severina ili Maš Pa da, ali zamisli sad drugu situaciju, da si nastupa kao crnaca, da se nisi obojao ili ne znam što. To ti ono naš kada pa ja, ja mislim i da, na taj bi, način, <laughs> da mi idemo na taj način da bi bila zapravo cijela ta kultura zakinuta za sjajne izvođače i zvijezde, ne znam. Ovoga. Mislim, mogao bi se o Michael Jackson. <laughs> <Da>. <laughs> <laughs> Ja. E, ne mogu plesati kao ja. Michael Jackson, ovoga nisam taj rang, tako da. Da, da, ovaj, da, da. Ali dobro čini mi se da te kajke što su spomenuli, ovaj, se, ono, dosta mi je to, da, sezona Kisela Krastavaca, dosta mi je to onako nekako, nekako umjetno. Pa ako nas se ljudi za nešto ulove, onda taj dan svi o tome rasprede, onda dođe nešto novo, neka nova tema i to je to. Da, da, pa često kažem čini mi se da je dosta i tu i mediji, ovaj, naovače to neke teme Dobro koje su... Dobro, ja razumijem medije, mediji danas Treba funkcioniraju po principu clickbaita <laughs> i što se čita, što se e, traži, ide jedan, ne znam, ja idem često, meni je dobra prijateljica Nives Celsius. Mm. I ovoga, i mi kad idemo na more, a, a znamo će često ono na par dana skupa, znači to izlaze na dnevnoj bazi po e, dva članka, ovoga, s tim da um, mi uh, društvene mreže su recimo poslužile jedno, iz moje perspektive, jedna super ovoga um, je stvar što ti možeš na neki način kontrolirati što će izlaziti van, jer mi kad smo prve godine išli na more nismo za početak bili ništa kao stavljali ovo i uh, išli smo kupiti karte za trajekt i uh, Otišli smo ovoga na neko piće tamo dok smo čekali da dođe trajekt i dočekao nas je paparaco u Zadru. <laughs> Zar on još postaje, postaje? <laughs> ne, ne, ali ono kao, ja se ono mislim kao, ok, ono kao, mislim mogao je čovjek doći, mi ga vidimo, nije se ništa sakrilo, niti nešto krijemo, ukrcavamo se bez veze na brod. Ovoga, mogli smo, mu pozirati ili napraviti nekakve ono poštenije slike, a ne ono, znaš, kao nešto evo sad... Uhvaćeni kao ono. Uhvaćeni, uhvaćeni ono, kao ne znam, ono, kako teglim ono tri kofe. <gledan> ali vi paparazio je sinke sigurno, da mi se čini sumnjiv tu, ali viš, sinke, gleda nas kroz zbunje tu, ovaj, da. da on je provjereni paparazio. <gledan> da, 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 uvijek je negi s kamerom, a to je teorija, zavjera kruži baš o tebi, Nives da zapravo kao naš... Imamo zo, teoriju da, da, zovete kao da se kompi sa tim fotografima i da onda vi njima nabacujete materijal, znaš, kao... Da, ova, da, da. Kao evo opet zvali fotografe da ih kao, kao da ih uslikaju, znaš, da ih ulove. To je to. <laughs> Vidiš, je. <laughs> ova, da, da. <laughs> Šta reći? Ali to mi je super, mi je naš žena što god objavi, a za vrijeme stvarno itio, što god objavi, to mediji prenose. prednose. Mislim sad, možda ti je i drago što to objavio, ja ne znam, ali da ti nije drago, kako tom stati na kraj? Nije jedine načine objavljivanje fotografija. Pa ne, a ako ne želiš da neke stvari, sve stvari koje stavljaš na društvene mreže, stavljaš svjesno, da će ih ljudi vidjeti i da će to eventualno neko prenijeti. A meni je zapravo taj način komunikacije e, puno draži e, s medijima, zato što ti praktički e, u ovom captionu napišeš e, što god želiš, daš nekakvu svoju izjavu, citat što god. A prije znaš kako je bilo ono, neko te nešto pita pa ti nešto kažeš pa onda pročitaš sasvim nešto 25 je izašlo, što nisi rekao jer je neko nešto krivo shvatio ovdje si jasno rekao jel se šališ, jel si ne znam ozbiljan, jel želiš o nečemu pro progovoriti. Tako da ako ne želiš da ti stvari završe u medijima ili ne znam da ti ljudi ne komentiraju, staviš na privatno profil i u tom slučaju ti ne može niko prenijeti objavu, a ako ti je i profil na javno, to je to. A znaju i na privatno prenijeti, vjerujem mi. Pa nekim, dobro, neki neće... pojedincima privatne stvari prenose, isto. A, a jel imaju privatne profile? Da, da, da. A ako to naprave, onda je to, to je bezobrazno. može biti u... Da, ali može to biti u tako da s privatnog profila se ne bi smjeli koristiti kao stvari. To je interesantno, da. Jer ako ti je privatni profil, onda je kao privatno, ali ako ga imaš otvoreno, onda možeš šta god. Da, još, je, još jedno pitanje sam ti opitati na početku, ovaj bio sam sad Obično kad sam prije išao, to su samo pri pričali, da očito starim, ovaj, kad sam išao na festival, ona bi se vraćao sa majkom kilograma i to bi bilo super. Dobro sad sam do duše i dosta janjeti da i tamo, pa onda unatoč ovome razbijačini preko noći i plesu, očito da mi nije smanjilo ništa kile. Vidio sam da je kod tebe dosta tih članaka izašlo kao dobio si bitku s kilogramima i slično. Kako ti recimo, recimo pristupe na tu ovaj, ševu pa ću mi objasniti kako se ovaj, dobio bitku. Znači, jel to <laughs> Mislim, nazovete, novinar, gubim. <laughs> nazovete novinar? i kaže ovaj, treba mi mesa, daj, daj mi nešto ili ti sam napraviš nekakav ne. objavu pa onda ovaj oni na temelju toga naprave članak. Ne, znači ovako, ima... A... Puno stvari koje se reklamira po društvenim mrežama, Facebookima, a čak i neki plaćeni oglasi um, i gdje se reklamiraju neki preparati, to ja ne reklamiram. Znači, ljudi su uzeli slike sa mog... Ovog, mm -hmm. Da, kao profila. skriveni marketing, da, tako Ne, ne, to je skriveni marketing kad ti klikneš to nije nikakav ono link, neki Google ili nešto, nego je nekakav indijski server i ne može se baš tome stati na kraj. Vidio sam da se to događa i, ne znam, i Nini Badrić i ne znam, ima i za te kriptovalute i svašta ima tih nekakvih članaka. Ja sam u životu reklamirao dvije stvari po pitanju prehrane i mogu reći da su obje bile učinkovite u trenutcima kad sam ih se pridržavao. Da sad ne spominjem koji... Pa Ma, je Jedan je bio, znači, ono preparat, to sam zapravo radio za Novu TV. To je liposukcijska prehrana gdje kao u, u kratkom periodu možeš brzo smršaviti i to je stvarno učinkovito. Samo se ti poslije moraš naravno pridržavati određenog programa prehrane to je znači jedini preparat koji sam ja reklamirao drugo što sam reklamirao je bio način prehrane uh -huh, znači, i to na način da ovoga, a gle promijeni dobiš plan prehrane i promijeni to nije ja nisam pio nikakav niti preparat niti tablete ili nešto i recimo mislim da evo na to ljudi su najmanje reagirali i to na način zato što kad sam ja rekao, gledajte, sad morate ono, ne znam, smanjiti ono količinu hrane, nema ovoga, nema onoga, znaš, i onda ljudi odmahnu rukom. Jer bi ljudi htjeli, a i ja bih htio kad bi to bilo, znači ono, popiti, ne znam, kapsulu i jest janjetinu i čevape. Da, da, da. Ja, ja recim, <laughs> to je čang šlang, kako je bilo, ja, <laughs> ja, recimo, u ovom periodu godine se najčešće dosta udebljam i onda preko ljeta skinem kile. Ove godine ću to rješavati preko ovoga, isto planom prehrane. Uh, gdje se ja najviše udebljam? Ja imam izrazito, mislim nije sad da nešto pričam o tome. Ja inače bolujem od apneje, znači imam poremećaj spavanja i imam izrazito usporeni metabolizam koji ne mogu nikako, već sam pokušao na sve moguće Možda da, daš mi ovu svoju knjigu pa ću pogledati malo. Ali imam užasno spor metabolizam i neujednačenu prehranu. Znači, ne stignem jesti i onda kad stignem, onda se najedem nekad za cijeli dan i moj ono, metabolizam je totalno u kaosu. Preko ljeta mi je lakše jer ne snimam emisiju. Pa mogu voditi računa kad ću jesti, šta ću jesti. Pa dobro, malo ribe i tako da. Malo ribe i to, ali, ovoga, ali da znam da ono ljudi samo neki, znači ja nikad nik, na nikoga ništa ne nagovaram, ja zapravo samo govorim svoje iskustva. Pa ono, ako hoćeš hoćeš, ako nećeš nećeš, nemam ja nikad ni nikakvu proviziju od nečega ili nešto što ja nekoga a ovoga... Pa trebao bi šta, zašto ne, ako možeš ono očit. Pa ne, ali ja se time znači ne bavim. Mene marketing takve vrste nikad nije znači ono zanimao, niti mislim da bi to nešto što bi radio. Tako da ja kažem svoje iskustvo šta ja radim. A velim... Uh, da, ka ka kako mediji to sad prenesu, ti sad to negdje javno kažeš, vjerojatno kad si Pa dobro, gosti. evo ja sam stavio na svojim društvenim mrežama, mediji vole recimo to te transformacije vizualne kad se udebljaš ili kao smršaviš. Aha, znaš kao da vole da, da, da. pisati o tome, pa kao, evo, prenese se, niti ja sam nikoga zvao, niti ništa. Da. Meni kažu obično kao trajem alkohol izbaciti, ali to je da teško ostvarivo onda da treba hranu izbaciti, pa mislim šta fali ja? Kuška, recimo sad vodeš odeš jed, janjeti na vrhunska, kako ćeš to odbiti to? Mislim, znaš sad imaš plan prehrane koji se možda pa ne mogu odbiti to. Mislim to, da ti nije problem meso koliko se so ti je problem hmm sve ove stvari koje imaš pored mesa, pa malo Aha. lepinje, pa malo... <laughs> da, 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 da. Pa dobro, ja jedem više manje meso čisto, ali opet bez obzira. Kuži, pojedeš tu više od pol kila janjeta i možda i kilu i onda daš vjerovatno tu problem. Ali jednostavno ja ne mogu odbiti, ne znam, moje. Ovaj. Razumijem ljudi, svaka čast ljudima evo koji mogu to odbijati. Ovaj, ja s njima <laughs> Ne, no, ja imam ovaj. problem. Znaš koji je moj <laughs> problem po pitanju prehrane? Slatko. Znači, da, ja ne mogu odbiti. Meni isto, da, ja meni kad jedem. neko kaže pojedi reti čokolade, ma brate, ono, ili mi daj cijelu, ili il neću ništa. Mm. Il, on, A, ja, ja, ne tako, kod mene ti drugi problem, odem kupim, recimo ima nekakva američka trgovina u Zagrebu, onda kupim deset stvari, i onda kao neću, da hoću, neću, onda svih deset otvorim po malo, od svih <laughs> deset. Čisto da provam okus, jer su neki okus koji sam provao i tako uviš deset jednu večer, pa deset drugu i onda svaki put po kockicu. Ali kad je deset kockica, onda da, naš. Dobro, znaš što, ja, ja se često uskraćujem neke stvari mm -hmm. i onda mi je... E, I onda kad se idem napraviti iz gušta, ne želim eksperimentirati, nego uzmem ono što je sigurno dobro, jer kao od sutra pazim što jedem. Da. Mene taj od sutra uvijek ono zeznam. Da, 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 ali vidi, ja, ja ti recimo, ne znam, sinke, sinke dobro drži liniju uvijek svaka čast, ali ja recimo ovaj, pićem ti dosta trening taj nekakav, pa i fizički kardio, i niš mi ne povedo. znači zamisli koliko bi se udeblio da nemam trening skoro svaki dan. Znači, pa možda i ne bi. Pa ja mislim Probarim. da u, ma, probao sam, imao sam, sjećam sinke dupli podbradak moj kad je bio. Bi za vrijeme korone kad je krenulo, ovaj imao sam dva podbradka, onda sam se to uspio riješiti, to je bilo. Mislim da sam imao skoro 7-8 kila više nego sada, a manje mišićne mase, znači da baš sam tu, a bio se i Pri godine, sam i mršao prije par godina a dobro sam stvarno trčao na traci svaki dan. Sve mi se ne da jer me pre sam pa me zloba je bole. nema Evo e, nekog... ja čekam kraj ljeta da se pohvalim s nečim. <laughs> <laughs> Tako da... Krenuo sam ja. Da, da, to ćemo. Pa da, samo teretana, treba nekakvog trenera da, da zbičuje bićuje, iako kažem nisam baš za autoritet, ali je ga. Da, spomenuo sam festivale, ovaj, kad je u brodu uh, CMC? Uh, zadnji vikend u uh, osmom mjesecu. Mm. Mislim da je to 27. i 28. Tu negdje, pogledaj. Ko nastupa, da, evo kažem. Evo nastupa. To je jedna od većih manifestacija u brodu uz moto susrete. Pa, je, je. Ja. Uh, tri su headlinera. Uh, Neno Belan. Uh, onda... Um, zapravo ima jako puno izvođača koji će nastupati uh, um, sa nekoliko pjesama od ovih nekih mlađih, ne znam, bit će tu Džara August, Bang Bang, Lou Flyer i tako mm -hmm. nešto. Ima imat će zapravo tri, tim. znači, velika koncerta, Neno Belan, uh, Vlatko Stefanovski i... A trećeg ću se sjetiti. <laughs> Dobro, dok ja budem pričati iz razmišlja. Vlatko Stefanovski, to je ona... Ne znam bio kad, kad je bio u Brodu, ali to je... On, to, pa neki kaže, ona gitarista ovaj na svijetu ili tako nešto. Pa Vlatko Stefanovski je ono stvarno... Kaže, Viko živ... na gitare, vjerovatno čak svjetska. Sad ne znam, nisam upoznat toliko, ali to sam vidio ovaj. A mislim, čuo sam ga sto puta pa voda. Je, on je, ja sam ga gledao, znaš gdje sam ga gledao? Bio sam u Beogradu, nešto smo snimali i ono kao, Vlatko Stefanovski imao koncert u Sava centru mm. i ono kao... Mm, ja otišao tamo, prvi put u Sava centru, odmah Vlatko Stefanovski, tako da... Ja mm, se sjetio, nisi. <laughs> pa ne, uzeš mobitel, po povlaš Ali zanimljivo je sad kad sam već tu, to nis, nisam ni razmišljao o temi, ali ono mogli bi malo te nekakve svijete. A pa, joj, sjed... ja, znaš kao, pa Pip Chips Videoclips. to aj, pa I to, to je, je koncert zapravo koji već toliko uh, čekam, uh, jer uh, svaki puta kad negdje svira u blizini, ja sam negdje, ne znam šta, tako da evo, baš ste pipsima veselim. Ja sam zadnji bio na koncertu tamo još 99. 2000. negdje, ono, Freda Ster, kad je ono, još jedan album izašao nakon toga. Ta, Freda Ster sam slušao, non stopio Kod dijete, pa onda to mi je bilo, ovaj, nisam dosta dugo. Htjeli smo mi Reapera, nešto, nešto je bilo, oče neće doći, ali nismo dogovorili na kraju šteta evo, poruka ja Reaperu da dođe. Moj prvi ovaj. susret s riperom, ja sam radio na RVG-u, tada i ovoga imali smo dogovorenu emisiju <laughs> i ja upadam, oni upadaju unutra, došao je sa svojim tadašnjim agentom i ovoga i pogleda me ovako. <sighs> I kaže svom agentu, upuce me u glavu ili tako nešto. <laughs> I ja ovaj, ja ono, okay. I krenemo u emisiju. I čovjek meni ovoga, ja ono, jedno smo bili čak nešto prebacili jer je on bio bolestan ili nešto. Ja pitam, kak si ili tak nešto. A on meni, preskočimo to pitanje. I ja ono, znaš šta, a, pjesma je svirala, ja sam imao osjećaj da traje ono, 17 minuta <laughs> i kao krenuo sam u emisiju, sav sam bio full ozbiljan i, ovoga, I bilo je ono, uh, kao krenulo je, znaš te, kak ja uvijek imam ta neka iznenađenja, pa se javi ove, pa se javi one, pa se um, ono dogodi sto jedno uh, čudo u emisiji i na kraju mi je rekao ono, uh, evo moram ti reći, stvarno si se potrudio i svaka ti čast, ne, i poslije toga smo kao full normalno <laughs> funkcionirali, pozdravljam ripera ako slučajno gleda, ali velim taj prvi susret, ja sam ono bio obliven znojem jer je frer Kada je bi vidio, je rekao. Nisi prvi koji je to rekao ovaj, da, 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 no ovaj. no dobro bio bio, ja se nadam da bi podcast bio. Mi nama bio mislim bare nam mi je bio, ne znam kog se vidi to. Bare je bio. Da. Prilično živ živo, živo ovaj. Ovdje ako se s njim izdržao, onda vjerujem da bi se svakim ovaj. Pa dobro, znaš šta? Ja recimo, odnosno kako on izdržao sa mnom, ovaj to je bolje rečeno. Ja mislim da je ovoga, mislim, ti imaš podcast, ali možemo reći isto da si jedna vrsta novinara da, da, da. ovoga a, voditelja. A, I mislim zapravo da ako gostu pristupaš a, sa nekakvim poštovanjem i sa određenim znanjem o osobi s kim a, razgovaraš, mislim da ti je a, onda apsolutno možeš raditi s bilo kim jer recimo ne znam yes. mene se povezuje najviše uz zabavnu glazbu ne znam uz pop, evo zabavna pop glazba kao mainstream to je ono što petko radi petko sluša ne znam šta a to možda nije istina mislim ja recimo zabavnu glazbu mm, volim pop zabavnu glazbu znači poštujem ali nije sad da idem baš puno na ovoga na neke e, svirke Um, a Znači ja mogu odraditi emisiju i sa hladnim pivom jedan tjedan i drugi tjedan sa uh, ne znam, matom bulićem recimo. Mm. Samo je stvar pristupa uh, gostu i pripreme znači za tog gosta mm. jer mislim neću ja brkati jedne i druge. Ali znači ali ako ti je hladno pivo u gostima onda se pripremiš da je to emisija o hladnom pivu jer to je isto kao ne znam, kad neko generalizira, ha, ovo ti, ovo me se skloni, ovo me nisi. Pa novinari koji su u informativnim emisijama nikada ne prozivaš i pitaš, aha, zašto ti intervjuiraš ono, ne znam, domovinski most, a ne znam, okrenut si na drugu stranu ili ne. takve neke stvari. Mislim, domovinski most, domovinski pokret i most to da. <laughs> I sam to ovoga spojio. Je, je, dobro, dobro. <laughs> Zanimljivo, ja ko, mislim da, si, da bi on, bio sad na, ovaj, na aparatima zbog te <laughs> Ne vole se međusobno, koliko sam shvatio. Ovaj. To, zato, je dobro, zato je to dobro ovaj, Šta sam ti reći, ovaj, tijel sam te Da, ali u ovom slučaju sa, sa e, riperom pričamo o ljudima koji su generalno karakter. ili nevojki za iz, ra, rađenje intervjua, odnosno kako bih rekao, ovaj, generalno znaju sa ljudima biti u lošim odnosima. Ne sad ne kažem da to je riper, ali ono, neko ti dođe sa svima, a s nikim nije dobar kužiš. I pa, da dobro, gle malo i... teže, čak i da ga ekstremno respektiraš, može se desiti da on na tebi bahat. to pa, su dobro, go... Rok zvijezde američke, ima ih dosta takvih, kužiš. To je ovoga... Um, mislim zapravo da je sve stvar pristupa. Mm -hmm. a Ako ti nekome pristupiš, znaš ono kao, imaš onaj intervju kao, Jeste li očekivali pobjedu na Eurosongu Zorja, mm -hmm. Konstanta, a, pa onda mm -hmm. vam kaže, zovem se Konstrakta. E, često se zna dogoditi da, e, ne znam, znam da isto ima ona jedna priča o Arsenu Dediću, jednoj novinarki koja je došla, pa je, znači, Arsen Dedić je već bio, to je bilo zapravo u zadnjim nekim njegovim godinama života, i onda je novinarka došla na intervju i rekla, za početak možete mi reći, evo, Nešto malo o sebi, ne? Mm. <laughs> da, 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 to su ova leksikonska pitanja, znaš. Da, o, znaš, leksiko, ko su vam <laughs> autori na albumu i znaš, ipak neke stvari moraš... Da, tu je meni bio genijal Ali G, od dođe, kužiš, namjerno provokaciju. Pa mislim da... provokacijom. Pa dobro, provo ja mislim, da, pa dobro ovaj. mislim da Ali G nije baš nešto puno... A, improvizacije ovoga. Dva, da. Mislim da su dosta stvari ovo Ali Giju dogovorene. Pa je, ja isto mislim da jesu, da, ali kažem opet... Pogotovo u Americi gdje se, znaš, ono, ti gdje god dođeš u bilo kakvu emisiju, tvoj agent, moj agent, Znači ono, pričaju, mm. sve se teme dogovore, ha ha ha, hi hi hi, sve Dora, se zna. Dobre, ovo, who is America, ne znam koliko si to bacio oko, ali tamo su kompletan, znači oni su, on se prerušio u 3, 4, 5 likova, to je sad zadnja stvar koju je radio, osim ovog borata dvice i cijeli tim koji je radio su napravili su cijelu konstrukciju lažno i tima i agenata i svega. Znači recimo agent Mosada kad je sa Dick Cheney napravio prvi intervju Dick Cheney od ovaj, Busha s nikim nije radio intervju ovaj kad ga došao provocirati on, on, je bio agent Mosada i oni su se svi lagali da su Mosad. Da su Mosad i e, lažnu ovaj, garanciju od Mosada. Da, ovaj su, je umirovljanje i pristano. A dobro, a, a znači, sad... su napravili jednu čitavu konstrukciju kad se ja reći jel ti stvarno misliš da je to bilo toliko spontano i da je administracija bila toliko... Znači, neko im je nešto rekao i oni su u to svi ono, slijepo povjerovali. Pa vidi, zato što moraš polati trviš da bi to znao. Znači, Dick okay. Postoji, postoji dao... mogućnost da se to dogodilo, ali znaš Nikoj kako... je nikad nije dao intervjuje, ovaj je, znači, ovo je bilo van svake pamet. Vjerujem mi, moraš pogledati samo da vidiš ovaj. Jer, Neke znaš, stvari su bile konstruirane sigurno, a neki nisu. Ovaj. Ne, jer znaš, jer oni provjeravaju tamo u Americi što taj... zna gdje ideš i koga šta pitaš i ko će ti šta reći je, i postoje i ekskluzive koje se plaćaju. Što je republikanski dok... jedan izoslanik republikanski koji je dobio otkaz iz Bacarskoj republikanske stranke, stranke u jednoj dosta suludoj priči stavljao dildo. Ovo, evo, mislim, moraš pogledati ovaj, znači do te mjere suludo. Do te mjere suludo da ćeš, evo preporuke koji za me, I do te mjere suludo da jednostavno povjeruješ da to je istina jer zašto bi neko kompromitirao političku karijeru zbog koje je iz, ono, izbačen iz sanata. Zato što je radio gluposti ovaj, u jednom videu, ali cijela konstrukcija je toliko bizarna da je ono... Ali dobro sad da se vratimo ovaj na... Na, na ovu temu. Htio ste pitati za Vlatka Stefanovsku, pa sam onda skočio dalje. Čovjek je ono, realno svjetska zvijezda. Koji je problem s nama i sa svjetskim zvijezdama generalno? Ti si onako na ti sa cijelome stranom praktički. I zapravo, kad gledaš, nema toliko puno tih velikih svjetskih zvijezda, mora tu čelos, recimo. Dok, Aha, recimo zašto mi nismo zašto mi nema, čak nekog Doro Lordi, ako se ona može smatrati polu Hrvati, ali nemamo čak neke... Pa dobro, nek to se ne može... Pa evo, ovom... recimo Kosovo, ima Dua Lipu, Bavia Rita Oru, ja, Eroes ali, uh... ali su se sve preselile. Da, da, znači, da, ali mi čak ne, znači, nemamo čak nekog i tu čelost kad su se preselili, znači su gradili karijeru u Americi. Hmm. Nisu radili iz Hrvatske. Tako da Miro Vidović pokojni koji je zapravo bio prvi menadžer tu Čelosa i je bio u Americi i preko američkih kontakata je počeo, pa mislim mi nismo generalno znali ni za Luku, ni za Stjepana u Hrvatskoj prije smut kriminala kad se dogodila ta eksplozija tamo vani. Mm. Mislim da je zapravo, mi smo malo tržište koje je poprilično nezanimljivo i, mislim, pop zvijezda i takvih nekih u razvijenim zemljama, ne znam, u Americi, Velikoj Britaniji ima na milijone. Mislim da je ono što što vani, znači prolazi upravo taj jedan virtuoz Vlatko Stefanovski koji je, osim što je virtuoz, koristi te neke narodne e, elemente e, koje ukomponira u svoje neke e, kompozicije da, da. ili recimo Goran Bregović, Bregu, zbog da. čega on prepoznat vani. Ili ne znam, Božo Vrećo ili ne znam, Amira Medunjanin. To su neki izvođači koji vani nastupaju, ne naravno u velikim dvoranama, ali znači Amira Medunjanin ima stvarno puno koncerata po inozemstvu. Pa je, da. Da, ali onako mislim, će se gleda nekak kao mainstream. Mislim da mislim se tu... traži autentičnost i da je zapravo to ono što bi... Čime bi se mi trebali baviti jer i svake zemlje, evo, ne znam, i na Eurosongu uvijek najbolje prolazi nekakva autentičnost. Pa je, da. Ili, ne, pa opet sad kad se ove nabrove sve ove Albanke, čini mi se da one su dosta, opet nisu autentične pretjerano one su baš... Pa nisu autentične, ali su one... Mainstream teš... On. One su mainstream koje su potekle ili iz Amerike ili iz Velike Britanije i potpuno je drugačiji... Sta, potpuno je drugačija startna pozicija. Pa je, da. Pitanje je li ima nekakav kartel među njima ili nema, to je sad jedina... Jedino pitanje, postoji li nekakva skrivena veza. Ovaj. Sad ćemo na Masoni. i e, to, je, jel? Pa to, je, da, da, da. <laughs> ko, Mislim, bilo je da ko nas pokušava sad ono i Albina i ne znam, Lana Jurčević je neku pjesmu na engleskom izbacila, samo što ne znam kako je to prošlo zapravo. Bilo je, pa i JR Augusto, ne znam, sa Pa dobro, mislim, se znam za... Uh, ne znamo kako bi se Lanina karijera odvijala da nije bilo korone. Ali ono što ja mislim da uh, je Lana jedna jako pametna cura koja zna raditi, uh, pa usudio bi se reći, bolje posao nego ovi koji su radili izvana, njoj na prvom singlu, tako da evo to je moje neko mišljenje. Ha, da, ne znam oko... vrati se. Ne znam okolnosti pa ovaj, Nek više, više onako govorim fenomenološki, znaš kao, koji je razlog da nijedna koka ne ubode zrno. Pa dobro, vele, mislim da uh, m, znam kad je evo pokojni Toše Proeski radio engleski album uh, i onda je došao sa uh, m, svojim pjesmama koji su stvarno majestralne, neke s tim nekim balkanskim mm. ovaj, m, melosom i znam da su mu tamo producenti rekli ne, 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 mi ćemo kao sve napraviti. Tako da sve su to uvijek no, uh, u, u nekoj industriji, neki kompozitori, neki ovi, neki oni. Neće sad neko raditi s tobom ili bez mm. para ili znači mora stvarno nešto ono bit ne znam da se neko zaljubi u nekoga. <laughs> da, da, znači umre, neka umređenost, ono, da. Ne, treba definitivno postaviti. I guranje nekako, ono, da. Da, jer ti znaš ovoga, ti mm. znaš onoga i tako se neki, zapravo preko kontakti su uvijek najbitniji. Ja, da. Mislim, sad je jedna tema koju ćemo naći, a koju možemo naći, je Eurovizija. Koja proizlazi iz tog svega, a kažem ti isto znaš sve te izvođače, više manje jako dobro, koji su protekli godine nastupali i u najmanju ruku se nisu proslavili, oj. neki su se baš teški teško debakli bio. A problem nije meni čak što neki ne uspiju, je problem što se unaprijed doraza Albinu još nekako vjerovalo se nešto pa je se izjelovilo. Za većinu se unaprijed zna moj, moj da... Mišljenje, Moje mišljenje o Euroviziji, a, općenito mislim o Hrvatskoj a, na Euroviziji, nama je problem m, ne ni pjesma, niti izvođač kojeg pošaljamo, Problem nam je u startu što se mi Eurovizijom ne bavimo. Eurovizijom bi se trebalo baviti od kad Eurovizija završi do sljedeće godine. Mi imamo sav je fokus evo raspisan je natječaj za Doru, pa bude Dora, pa neko ide onda poslije toga na Eurosong i to je to. A, mi kao zemlja baš ne stojimo dobro a, na Eurosongu, što uvijek pokažu i kladionice. Mi još ni dok pjesmu ne pošaljamo, smo na, ne znam, 28. mjestu nismo ne, pa a neke zemlje još nisu ni posle pjesmu a već su ono u top 5 jer se nešto od njih očekuje ja sam bio u izraelu e, ove godine a, na a, zapravo organizatori su a, pozvali Miju i njezinog menadžera i igram slučaja sad ovoga a, kako s, mene su pozvali isto da idem tamo jer im je trebao neki voditelj, influencer nešto tako o, a, a, i nekog kog zanima Eurosong, <laughs> To sam ja. A, ja sam došao tamo i m, tamo su bili članovi delegacije. Tamo se već neki poslovi nazovimo to tako ne mogu reći dogovaraju u smislu jer to ne bi bilo ispravno, ali ti se s nekim družiš, pa nešto tamo, upoznaš neke ljude, pa su možda... Za sve ono za što su Kseniju Urličić hvalili, jel? Evo da, otprilike tako. Postoji to nekakvo lobiranje. Ne lobira se kad ti dođeš na Euroviziju a, u Torinu gdje je već onda sve gotovo. Znači već se tada maltene ono i znaju favoriti i koji šta je to. Treba se raditi prije, a mi se kao država time ne bavimo i zato mislim da imamo takve rezultate kakve imamo zadnjih par godina. Pa da, vidi, če, realno HRT šalje predstavnika, zovu tebe koji nisi sa HRT-a, već je to onako, trebalo bi uz tebe pozvati nekog ko će tamo filovati, o, vjerovatno, jel to, mislim, ne znam. Pa dobro, ne mislim da je to ovakva. Pa ja mislim jaka. možda da je ovaj, zašto pa, ne, ali, ne, bi mi to čudilo, nešto nije, nije ti to... Ako mi? moš u Katar dovesti svjetsko prvenstvo na zimu, vjerujem mi da možeš pobijediti na Euro. Pa dobro, ali <laughs> glen, mislim, uh, mislim da pa nama, mislim Ukrajina, jednu... Ja sam gledao isto i ove godine i prošle Ukrajine, po meni imala dosta lošu pjesmu. A i taj band mi, mi, sad pobijala je vjerojatno zbog cijela situacija, mislim, 99%. Ali dobro, zašto ljudi ti vole, evo, ta ukrajinska pjesma, svi govore joj, to je pobjedilo radi a to, je rap, to je loš rep, to je meni rap, baš loš Ali ti rap. ima taj... Uh, kao prvo, na a, Eurosongu nikad nije došao neki, barem se ne sjećam, da je došao neki reper koji je bio ono, da je... Jas, a da, tu smijem reći, jebom majku. <laughs> ovaj, nego su došli svi neki, nazovimo, pop e, reperčići i to nešto. Tako da, a, ono što ima ukrajinska pjesma i što bi sigurno dobro prošlo i da nije bilo rata u Ukrajini, to je, to je moje neko mišljenje. Ima taj etno element. Ja mislim da bi prošlo dobro, ali ne bi ovaj. Ne, ali bi bilo... Oni su i prije nego što je rat e, počeo, oni su dobro stali na kladionici. Mm. Nisu bili prvi, A, da, da, ali da, da, su bili da. na kladionici dobro jer oni kao zemlja generalno dobro stoje Oni su prošle godine imali onu me je odlično, ovo goa. Bečka, goa. Bečka, de, de. Me je to jebeno bilo, ja, ja sam zato prvi put sam glasao u životu za tu pjesmu, evo. evo da se tako pohvalite. da je. <laughs> znaš, oni su već u startu imali neku dobru poziciju, hmm. nazovimo to tako, ne. Tak, da. Kako je to dobra pjesma bila, ja. Evo kod italijani su čast, ovaj. Znači, ne, zna, ne sjećam se tko je zadnji put tako, nakon um, One Hit Wonder, a po navodnicima, dvije, tri sljedeće pjesme na MTV-u pretvarao hitove, mislim, to je velika Evo i sam Riley sada u Velikoj Britaniji. E, da, da. Znači, niže dosta velike uspjehe i ne znam, pjevao je za Britansku kraljicu i svašta nešto i bio je ono na čartu, mm, ono, je, čini mi se na broju dva. A pa, I za pazi, Harry A pazi, zanimljivo, prošle godine je zadnji bez jednog boda bio brat od ovoga, kak se zove, od Britanaca. I Ali, pazi, znači, Britan... znači, a pjesma u MTV-u se vrtila i bila... Ali treća od četvrta MTV, ali ovdje bola. Ovo što se, znači, na Velikoj Britaniji se stvarno vidi uh, kako se treba raditi u smislu. Sad ću naći kako se zove, ajte pričaj, pričaj. znam na koju pjesmu misliš. A, Newton onaj, jel? E, Newton, da. Da. I ovaj... M, Britanci su godinama puštali, znači da se stvari odvijaju, slali su pjesme... Njuman, od John Njumana, John Njuman, da, ne, John Newmana, Mislim, pjesma bila na prošla. Da, nastavi, nastavi. I on je napisao hrpa nekih ono, hitova. Mm, da, da, da. Ono A, zvijezda međutim, ali, voda. Da, ali, ve, e, međutim, niko se nije time bavio. Znači, na Eurosongu nije samo pjesma i nastup. Je, dosta je to, ali tu je naravno i politika uključena. Britanci su ove godine odlučili, jer su godinama već postiđeni, ne znam, Pardon, na dnu su ove mm. godine su odlučili poslati znači lika koji je na TikToku razvaljuje njega je ne znam i Nelly Furtado još neki pjeva s njima nekakve te duete na uh, TikToku um, i ono poslali su pjesmu ala Elton John ono kombinacija Elton mm, John Freddy ne. Mercury to nešto i ove godine su se izrazito trudili da više ne budu na dnu i to su mm. napravili ne znam i španjolci jer ove godine su velike zemlje bile dosta visoko plasirane. Jedino Njemačka mm. ona je evo manula i ove godine. Pa dobro Njemci imali, vjerojatno si ti to pratio bolje nego ja ali imali su odličan band kojeg nisu poslali. da. Na, da. Eurosong, a ovaj band je bolje od ovog pet puta, taj band bi rasturio, band je mega hit u Njemačkoj. Pa ja isto mislim. Da, pa evo, to je se... ono nešto za moje ovaj koji sluša neobično mi je ovaj brutalno ne, a To ti se događa mjuzo. i sa Moldavcima, evo oni su poslali šalju već tri godine, treći put su poslali one zdub zdub, tako se nešto zove. One, folklor, rock'n'roll i mislim, ekipa je razvalila, dobila je najviše Uh, ovoga poziva od publike. Znači, fali nam po tvojom mišljenju lobiranje plus prepoznatljivost. To pa tako prepoznatljivost, reči. evo recimo, Konstrakta je super primjer. Ja mislim da Konstrakta kod nas da je bila, da sigurno ne bi pobjedila. Ja sam uvjeren da ne bi. Mislim da je možda čak ne bi niti pustili da, ovoga da, da. da uđe u ovaj... Mm, e, to smo u, već u jednom podcastu smo pričali o tom i bila isti zaključak koji je tvoj sada, da. <laughs> Ali, znači, Konstrakta je nama svima super zato što je autentična. I mislim, ja recimo kad sam bio u Izraelu, vidio sam znači, da ljudi reagiraju na konstraktu. Mi znamo tekst koji je, ovoga, koji je ono dublji, znamo cijelu tu priču, ali ljudima je bilo zanimljivo i ono, bit, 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 bit. Da. Znači svi su kao kad su sretili konstraktu na cesti, je bilo ono, Bit Bit i Meghan Markle. To ih je ono full privuklo. Tako da, mm, evo, mislim da bi trebali malo eksperimentirati više i da bi se trebali baviti Eurosongom već sada, a ne, evo, došao drugi mjesec, pa ćemo mi nešto zadnji čas. I jedan šta mi se isto čini, ovaj, ne samo meni, nego iz razgovora s nekim drugim koji su ovdje sjedili, to da mi kopiramo ne contemporary hits, što većina radi, nego mi kopiramo neke pjesme koje su bili hitu prije dvije godine. I tu konstantno kaskamo za nekakvim ovaj trendovima. Bar se meni ovo čini. Pa dobro, mislim da što se tiče te neke klasične pop produkcije, um, mislim da mi tu nemamo baš neke velike šanse na Eurosongu, mm. uh, nego bi trebali nešto autentičnije poslati svoje. Može biti naravno u pop nekom ovoga, u, u, u pop maniri ali da ima nešto jer e, tamo ljudi vole ono da smo balkanci pa da maja šuput pjeva e, tu čelo sviraju i to je dobita kombinacija ovaj. ne znam pa, dakle, sve ovisi o pjesmi i o, i o cijeloj toj priči kako ćemo to prezentirati. Pa da, s tim, da, s tim da evo, kažu dosta tu repera dolazi, trepera, repera kako god i naša trep produkcija je na svjetskoj razini. Mi nekim svjetskih izvođača trep glazbe, od Alke Vujica Sida recimo radi njima produkciju je, je, zna. bitove, znači zašto njega ne uzeti? Hvala čovjek, ako ga ovi plaćaju, valjda nešto i znam, mislim sad sam od njega pa, razvojio. I ako uz... imate stvarno, ne znam, stvarno Z++ recimo, meni top, je plus odlično. Top produkcija, on bi zašto njega ne pusti? Pa to? evo čovjek koji je pjesma broj 1 već e, pa, mjesecima. I evo to, mislim u čemu kužiš. I Hiso Mandela, mislim ima stvarno tu neki ljudi koji... Radi, super. radi to produkciju i ima, ima stvarno dobrih izvođača. Pa kod nas se ljudi e, ne žele prijaviti na Doru zato što se boje da će biti e, da će doživjeti neuspjeh. Mm. A, onda kad neko kod nas pobjedi na Dori, onda ga se razvlači tri mjeseca. Razapinje ga se. Razapinje ga se <laughs> evo znači, e, Mija Dimšić, e, kako su njura zapinjali, meni stvarno bilo ono, cure, žao, zato što se ona morala opravdavati, ne znam, da je pjesma Plagijat Taylor Swift. Znači, to, <laughs> to vani... su to To vani nije niko spomenuo. Znači, vani koji ljudi slušaju Taylor Swift, jer... Znači ti kad pogledaš, ako se razumiš u, ovoga, u note i u uh, glazbu, vidiš da to nema veze jedno s drugim. Ali kod nas je ono, znači, ona bila na dnevniku gošća gdje se morala opravdavati da to nije plagijat. Da, meni, dobro meni ja sad opet uh, ka, ovaj ukusima se da raspravlja meta pjesma jednostavno nije dobra. A bila... dobro, gle, stvar je. Stvar je. N, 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 niti bilo je bila dobra, niti je bila Eurovizijska. znači, kaže, ti se pozicija da to komentiraš ovaj, ja. Ne, ja ovako, što se tiče, ja nikada um, nisam protiv niti jednog glazbenog pravca, niti protiv jedne pjesme, ako to ima svoju publiku, ako je Mija pobjedila znači, od strane žirija, i ako je Mija pobjedila od strane publike, i to premoćno, onda je to nešto što je narod izabrao, što su se zabrali ti neki znači, koji su sjedili u žiriju, i to je to. Jel se to meni sviđa, jel se to tebi sviđa, to je nebitno, žena je ja, pobjedila. Sad, recimo, interesantna stvar, nekakva, to smo isto komentirali pa se sjećam, ovaj Billboard ljestvica, znači, u nekim državama i dosta dobro označava priču. Znači, ako je pjesma stvarno dobra, recimo talijanska pjesma kad je pobjedila, ona je bila prva na Billboardu u e, pjesma koje su visoki favoriti. Kod nas na Ne, ne, Italiji. Ali kod nas Mija Dimžić nije uopće ušla na Billboard u ljesecu. Ali recimo, evo šta se dogodilo konkretno, a, m, šta se konkretno dogodilo s pjesmama Zdore? Znači, a, pjesme Zdore a, su stavljene na kanal Hrvatske radio televizije. Mm -hmm. I znači kad su se slušali oni previewsi, te pjesme su bile a, najnormalnije na ovome, na, u trendingu, ne? I stale su poprilično i visoko, mislim da su bili 1, 2, 3, ne znam ko je, je bio. Jesu, jesu, bio je Marko Bošnjak, bila je Mija da, Negovetić, bila je Mija. Bio, je, dobro su stali. E, ali nastupe sa Dore su oni stavili na kanal Dora Znači od HRT-a, ne znam je li taj kanal dobro monetiziran ili nešto. Ha, no, ali se, ne, ne, ali stvari no. samo do toga da su izuzmemo sad mi u uh, Dimšić, nego je i Marko Bošnjak i, uh, i Mija Dimšić, i Mija Negovetić i mislim da je bila Bernarda. Znači imali su stvarno ogromne brojke. Znači, to su bile ono 400-500 tisuća mm. uh, pregleda. Na ovoga na njima to se može i dan danas vidjeti. Ne? Da. I nama te pjesme nisu ušle u trending. Zato što vjerojatno nešto oko tog kanala nije bilo dobro poriktano, ili nešto jer, naš, jer je neko tko imao 20.000 tisuća pregleda bio u trendingu, a ne znam, jedan Marko Bošnjak koji je imao ne znam 300-400 tisuća je, je, u ja, jedan, dva da je, dana, je, nije uopće bio nikad u trendingu s, sa nastupom sa Dore, a je sa pjesmom koja je bila stavljena na onom prethodnom je, je, kanalu. Je, on je bio tu, apsolutno da to sjećam. Mislim da je on bio i ovdje u treningu. Nije bio među prvi pečest, ali bio... Ne, nije. ovaj nastup s Dore, niti jedan da. nastup s Dore mm. nije bio u treningu. A drugi dan su svi to gledali. A to ti da, to ima više faktora koji su, ali vidi, generalno, po nekom ovom youtuberskom iskustvu trebalo su ga staviti na HRT-o kanalu. Ja jer je absolut... kanal sve jači i jači, Trebalo ali. je biti znači, i te pjesme bi bile ono na na broj 1. Jer kad je Mia nastupala na Eurosongu, to je bilo na Eurosongu ovom kadalu, prva je bila, ne znam, Konstrakta, ali hmm. Mija bila za vrijeme nastupa je bilo drugi ili treći, a recimo brojke su podjednake kakve su bile i kad je ovoga, m, kad je bilo, m, kad je bio nastup u Opatiji, s tim da taj nastup u Opatiji, pretpostavljam da smo više gledali mi ovdje iz regije, nego što su gledali stranci, a onaj vanjski nastup smo gledali i mi, i stranci. Pa je da. E, kad smo načeli Billboard, čini mi se da te Billboard dosta dobro pokazuje nekakve glazbene preferencije i sve ovo što smo sad nabrojali koji su mogući problemi, imamo te probleme ne, ne u Europi nego i u regiji apsolutno iste probleme, pa čak i u samoj Hrvatskoj imamo iste probleme koje imamo i tamo. Dakle, ni dovoljno dobro plasiramo, to je nekakav ekvivalent lobiranju. Plasiramo te pjesme, a s druge strane ovaj, imamo taj problem nekakve unikatnosti. Ovaj, srpski izvođači puno bolje prolaze na billboardu u Hrvatskoj od hrvatskih izvođača. Pa dobro, krep... gle, ima, ima naravno iznimka. Hilje je Do. super prošao kad je objavio album. Matija sve, Jurišić, ima zapravo tih izvođača, ne znam, Dražen Zečić. Grše, Zečič, Grše. I Grše, ali i Dražen Zečić kad objavi, ne znam, mm. i uh, Lorena Grašo, znači Tonči Huljić, je, je. to su izvođači koji uvijek uh, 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 dobro prođu. Mm, mislim da je... Uh, mislim da je naš problem zašto se ne zahvaća ta mlađa generacija, što mi jako puno kalkuliramo u glazbi, hoće li se to negdje vrtiti, je li se to može reći, hoće li to ići na ovo, može li to ići na ono. Mislim, kod nas i dalje su tekstovi o ljubavi i to nešto, dok... Uh... Hilson je bio tu u podcastu, baš komentirao taj kako je morao nekako jednoj pjesmi malo stihove prilagoditi jer mu ne bi pustili na radiju. naš znači, on je sam rekao da, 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 da to nažalost je evidentan problem. Kaže, on je svjestan da većine repera ne pušta. Mislim, mislim, to sam htio reći. Jedan od elemenata koje smo prošli s nekim tu glazbenicima je da nema urbane glazbe na televizijama. Tvoja emisija je jedna rijegi gdje bude ovaj i repera i svašta. Dobro, dogodi di... se da. Pa A, da, da, ali većinom je nekako, pogotovo na radiju, nekako uniformirano. ovaj priča i nema šanse da će bilo kakva... Pa kad su ti formati došli na radio, znači ubila se kreativa i ne, to, to. Sve vrtimo znači, ono, u krug i meni se to osobno ne sviđa. Oko Srbije je normalno da reperi, treperi koji repaju o, pa svi mogućim nedozvoljenim sredstvama, prostitucije, ne znam čemu, da, da, da ono, znači... budu na televiziji bez problema. A, u vodećim emisijama, ovim, talk showima, ovima gostuju. Dobro, iako, znaš šta, iako nije u Srbiji, Uh, ako ćemo realno, uh, nisu u nekakvim klasičnim mainstream emisijama, ne znam da sad gostuju, ne znam, Ivo Jaži, Buba Đala. Ali dobro, Ami Show je jedna od najgledanijih emisija, tamo budu redovno, koliko sam shvatio. Bio sam neki Ankoronu i Rimskog, čini mi se, uh, da su bili, uh, bili su mi tu gosti, pa se vidio kod AMG. a to... Ne znam ovoga, ali recimo, znam da oni isto njeguju taj neki više uh, Mainstream, ali um, oni su napravili takvu scenu da je kod njih dovoljno da si na YouTube-u mm -hmm. i da je to, znači, da to postigne uspjeh i da postane viralno i da se zapravo, evo, događaju, ono, takve su lude brojke. Pa je, i ulaze ove... Ali znaš šta, oni ulažu, oni ulažu i u spotove, znači kod njih je to sve skupo i u promociju. Tamo znači ono, ti e, kad izbaciš pjesmu, dođeš ono do par miliona, a poslije onda šta bude. Ali oni se potrude da ti dođe do tih par miliona, mm. da se nekako čuje do to. Mislim da industrija, mi tu zakazujemo. Industrija, da. industrija. Ali dobro imaš ti puno tih e, ovih, kako se zove to, sad ne, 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 ne sjetiti, ovih š, uh, late night show, zapravo je mozak ovaj. Pa kod G nas nema ni jedan. Kod nas nema, ne ne, nema, pa dobro sad ima kao šprajica ovo, da. Late night show, Ali dobro, ali late night show je više ono neki Steven Colbert, ono mm -hmm. znači politika, ovo nešto. I tu se malo nešto ubaci, mm -hmm. neš, nekakva glazbena priča, ali generalno nije to ko što ne znam imaš Kimala Felona. Da, da, pa, i, pa dobro, da. Ne da, ne da, da dobro, ko... Ivan Ivanović recimo isto bi rekao da gura. Ali vidi, kod nas ko je zanimljivo da će češće čuti repere na Extra FM-u. te trep kako ih zove kolokvijalno ovaj. Nego nekim drugim radima gdje ih uopće nema. Už, Znaš, ne, na da, drugim radima ih nećeš uopće čuti. Bizarno, dosta. Da. Ne znam zašto smo zatvoreni prema tome, mislim da jednog dana će to sve nestati da će se onda... Mislim da je Ekstra FM na taj način a, napravila dobar posao. Pa odlično, da. Jel tebi, kako ti, ti zoveš gosta ovaj za svoje emisije? Iz Srbije ili? Pa ne, generalno. Kakav ti je proces? Šta treba napraviti? Evo, Sinke, ja, da ti dođe, moramo neki band ću napraviti, ne znam. Pa napravite neki band, pa onda da, da. se javite i dođete. <laughs> sinke, će biti da, da, da. da, da, da. Gong, ove, zvučne kupke. Da, zvučne kupke. <laughs> da, da. <laughs> Kao a, za da, da. Pa dobro, gle, što se tiče moje emisije, moja emisija, pa ono, i dok sam radio na Narodnom i na m, Novoj i sad na CMC-u, e, nemam zapravo nekih prevelikih ograničenja, odnosno, m, e, Naravno da se prilagođavaš gledateljstvo. Gledateljstvo je manje više mainstream i mainstream je glazba koja dominira. To ne znači da ja neću nekad napraviti neku iznimku i napraviti neku emisiju i pokušati ovoga, napraviti nešto drugačije. Kad je Vojko bio kod nas u emisiji, to se nekako čini ko da nije naša klasična publika, ali to je bila jedna od najgledanijih emisija u toj sezoni. Tako da, ono, postoje nekad, to je vrlo individualno. U jednoj sezoni je Neda ukradena razvala, a u drugoj je ono, psihomoda psihomodopop Tako da, a ja pokušavam ono balansirati između jednog, drugog, trećeg. Pa dobro, kažem, kod tebe je mainstream publika, taj balans znači da neke Tremi 11 recimo i tako kada ubačiš nekoga prema mainstream publici to je ok šta. Mo, da je navikneš mainstream publiku da vidi neke druge stvari. Oćemo od Rame Ma, šta <je> god, da <laughs> pa ne, je, pritisak <laughs> ovaj. To je bilo negdje u <laughs> isto vrijeme kad je Ti i dalo... <laughs> ja smo ugostili treme Levin. Ovako, znači priča sa Rame kod u mojoj emisiji je bila uh, sljedeća. Mi smo trebali um, odraditi emisiju sa trem 11. Oni su mi čak trebali otvoriti sezonu. Međutim, pardon, uh, target je imao smrtni slučaj. Mislim da, da, je, da se da. to sad već zna. I mi smo pomaknuli emisiju za tjedan dana. Ono što sam ja sa Treme Levenom dogovorio m, i prije i, e, i kasnije, mi smo se dogovorili, mi smo znači dnevna emisija i koja ide u terminu od 15 sati. Kod mene nema psovke jer je to nedozvoljeno e, ča, kažem, u tom nekom segmentu, tako da se sve dogovara koje će pjesme ići, šta će ja, to ići. Sad, sorry, to sam, sorry, to zbog televizije ili zbog vijeće za elektroničke medije? Vijeće za elektroničke medije. Vijeće za elektroničke medije ne dozvoljava, e, pa to, znači, to. Um, ne možemo mi u, u našem određenom, ne znam, ti tu piješ alkohol, mi kod nas hmm. na televiziji ne smiješ piti alkohol, ono, čak nikad je nova godina, uh, ne smiješ popiti šampanjac, možeš ga otvoriti, možeš ga natočiti na čašu, nazdraviti, ali piti ga ne na televiziji jer je to kažnjivo ovoga. Sad nastavit ćeš, ali ja sam imao na Z1 Trem 11 nešto kasnije. Isto je bio taj problem, ali target mi smo mu izbrali 32 puta rekao jeo. nije rekao jebote nego jeo Taško. Dobro, mi smo znači svako to njegova, znamo kako Target govori. Mi smo svako to bipali. <laughs> kako, se kako, kako se zove? Kako se zove? Kako se zove? Kako se zove? Kako Mi smo sve to ove? morali bipati jer da, je to po zakonu. Pa mi smo isto, morali smo, izbrali smo 32 puta to. Kako? Ne, stvar je do toga da ja, evo, što se tiče moje emisije iz 11, ja nisam otkazao gostovanje. Ja naravno da sam preslušao album i to ne znači da se ja slažem sa nekim njihovim stavovima koji su tamo izneseni. Čak ne samo na toj ploči, nego i ranije što su ovoga snimali. Međutim, znali smo što ćemo raditi u emisiji i ja nisam nikada za cancel kulturu. A, mislim, dosta ljudi je negativno reagiralo kao šta si ti sad njihovo ono ovoga u gostu. Ja sam rekao, mislim, ljudi to je, oni su bili taj isti band i prije tjedan dana kad su bili i na Top Hairu, i na In Magazinu, i uh, kod Mojmire na RTL Direktu i svi su ih hvalili, ajme kako su oni revolucionari. I onda je uh, netko actually poslušao album. Ja sam ga poslušao prije i rekao sam ok, s ovog novog albuma ćemo imati te dvije pjesme. Mm. I oni su rekli ono, super, oni su tako i planirali. Znači dva mm. aktualna singla i e, nekih šest ono, all-time klasika. Mm. I mm, emisija nije imala mm, nikakav drugačiji... Mm. E, ja sam odradio to profesionalno i mislim da ono, koliko god neki ljudi to osuđuju, mislim da bi bilo licemjerno da sam ja to otkazao samo zato što je se digla hajka taj dan. A, da, ali svaka čast, mislim ti si jedan koji nije otkazao. Ne, ne, Kaj, sad, pa znam. To nije to ne, mali stvar, je da. Da. smo nabrali, ja, tu su bili kod nas, kod D, su bili na večernjem i sad ne znam gdje smo, na Z1 su bili i kod tebe i to je to ovaj, više manje. Evo, dječki, dobro smo 50 kuna za McDonald's, blife i jogurtaj. Je, to, ovaj, je to, zato, to. Pare, pare. to je to. To je to. Ja, on... Jel' nas hejtaju? Ne, ne, ne. Šaljamo, <laughs> na <Euroviziju, laughs> šaljamo na Euroviziju. Aj. <laughs> Skupi <je> za Euroviziju. <laughs> Da, da. Pa nešto, što se tiče Eurovizije, uh, meni recimo, Eurovizija jako zanima i mislim da uh, evo to ću sad prvi puta izgovoriti, mislim da um, ne sljedeće godine, ali u nekoj budućnosti se možda vidim u nekakvoj delegaciji. Mislim, čisto bih htio probati. Da Do sam vidim... rekao, sad htio reći Angažiraj to u čovjeka. Pa ne, nego, <laughs> jer, mislim, nužno, da... nužno ne mislim da se treba angažirati mene, nego mislim da bi se trebao angažirati netko tko je u Euroviziji čitavo vrijeme. Pa, pa, jer velim, no. to baviti se evo... Kad je Eurosong, to nije, jedno, tebe, to nije jednostavno dovoljno. ako tebe organizator zove, ima, ima nekog razloga zašto zove tebe, a ne tamo neke poltrona ne znam nija. ako tebe zovu valjda nešto i znaš onda treba neku pozvati s paramo da malo naš podrži i to je to <laughs> <laughs> dobro to si ti rekao da, što da se para tiče to ne ali velim meni su se konkretno znam da je bilo čak i nekih komentara da ono da sam ja otišao na račun poreznih obveznika ili ne znam šta ljudi ne pozvao me organizator a što se tiče nekih stvari sam si sam platio ove godine sam išao na Euroviziju i sam sam si platio hotel a, i put, tako da a, nije me počastio niko Ka i nisam išao na državne pare. Kako je na Euroviziji? Kako? Kako je na Euroviziji? Pa na Euroviziji je, a, znaš što se tiče samog Eurosonga, bolje ti ga je gledati a, na televiziji nego uživo zato što je to televizijski spektakl koji je podređen apsolutno tome da je televizijski spektakl i onda ti si u dvorani i onda gledaš ono scenske radnike kako vrte tamo pozornicu i to nešto, a poslije gledaš na televiziji i misliš ti wow, koji je bi bio brutalan nastup, a tamo ti je ono kao, kaj se za to dogodilo? <laughs> a, tako da bi prvo to rekao. Druga stvar je to jedan potpuno... Uh, odvojeni uh, glazbeni svijet od bilo čega. Uh, ti fanovi Eurosonga iz čitavog svijeta, oni žive Euroviziju čitave godine. Uh, znači to kad tamo u tim, ne znam, u Euroklubu samo se pušta eurovizijska glazba. Uh, ljudi znaju ono, statistike, ko je kad nastupao, uh, ne znam, koje mjesto osvojio. Znači ljudi se baš time bave. Mm. I mislim da je Eurovizija svijet za sebe, svi govore kao e, to nema nikakvog uporišta, to nešto, ali to gledaju ono milijoni ljudi i ako ti napraviš dobar uspjeh možeš nastupati, a, mo, možeš, evo ne znam, i Lori nastupa dosta, a, sad smo mi imali, ne znam, nas si staro čini mi se, da je bila i Konstrakta i bila su ovi pobjednici kaluša, je, ja. Kaluš, jer, Čisto sumnjam da nisu bili na Eurosongu da bi nastupali. Treba biti u Srbiji, ali. <laughs> to nije bio. Pamet. To ovo Da, da vas to nije pametno, ovaj, pa, pametna ideja, ali. Ne znam taj podatak. Da, sreću pa se ovaj, lučilo da možda nije da. <laughs> to, to mi se čini onako bespotredna provokacija sad opet. Jer, ljudi će svakako A gledaj, reagira, što ću ćete ja reći? ovoga uh, organizator je taj koji odlučuje koga će angažirati i ili neće angažirati i ako su to neke privatne stvari uh, ako je to neka privatna organizacija mislim ma ne ne sve stoji da sve slažem se ja s time da ali kažem atmosfera je malo zavrelija nego što je kojans, recimo sad kultura odkaziva za bilo kojeg izvođača ovo je baš već pravi rad znaš pa onda kontam da to ne može zna možda bilo tu Smatrila bi neke provokaciju pa bi naravili cirkus na eventu i to mislim da, ja sam isto protiv kulture otkazivanja, ali ovo je u pa globalu da... bio dosta ovako riskantan potez da. Ja sam isto apsolutno protiv kulture otkazivanja, posebno ovoga uh, nakon uh, ovoga što se događa u Americi, ali mislim da sad ide na nekakvu što je bilo recimo prije dvije, tri godine, znaš, neko te za nešto optuži, automatski te, znaš, ono, i, ono, bez suđenja, bez ičega. Tako da, mm, mislim da se apsolutno treba javno govoriti o stvarima koji su problemi u našem društvu, ali kad neko nešto kaže, to se treba zapravo i provjeriti i dokazati, a ne ono, a je neko je rekao, <laughs> pa ono... Da, Johnny Depp, Ember Hurley, da. Da. Nakon toga, mi da će sad dosta to i promijeniti, ovaj, u Americi čak, uh, kod nas, što nije tako započeo. Ako Kwanza kaže, čini mi se isto to uzio maka znaš, um, Pa ne, ali to se evo, recimo, da gudemo... te Verbalni delikti je, bio i prije popularan, i zakonski, pa nam je to tradicionalno da, ne, recimo, mislimo, joj, da, da imamo pravo zabranjivati nekom da nešto kaže, ovaj... Sjećam se kad je Rana Sikrista, on je ono klasični mainstream za red karpete, voditelj i to nešto. Jedne godine ga je neka njegova bivša asistentica za nešto kao optužila. Mislim, optužila je da je, ne znam, bio, imao ne, da je bio neprimjereno ponašanje ili ne znam šta. Inače, te godine čovjek bio na red karpetu na Oscarima i nikomu nije htio stati. Znači od mm. glumica, mislim da je šest intervjua uspio odraditi, ja ne znam, inače ih odradi trideset mm. Odradili su ga samo oni koji ga osobno poznaju ne znam i koji su ono bili sigurni. I čovjeku je ono nakon toga ništa nije znači ono dokazano, žena je mm, ne znam, se i povukla ili ne znam šta. I čovjek sad normalno radi, ali u tom trenutku je bio ono kinesliran i to je to. I unište te, totalno te unište. Baš to zgaze. Evo, mislim, kad su pričali o poznatim Hrvatima, vani Tony Robbins, na možda najpoznatiji Hrvat u svijetu, vjerovatno. Kraj samo pomoći, vjerovatno, isto. Ovo, sad je trenutno otkazan čovjek, ne, on je zarađio stotine milijuna Ovo, godišnje praktički. nevjerojatno, car se izgradio, isto sad optužili su ga za nešto. To traje suđaj već 3-4 godine zbog korone odgađano. I sad ne kažem da nije kriv, nemam pojme, al kriv, ali... Pa On što se za vrijeme dogodi. tog suđenja pite Boga, ali to što dokazuje, čovjek ne, ne doslovno ne, na Instagramu ne objavljuje. Pa ne, ali evo što se Ellen dogodilo, znači Ellen je bila omiljena voditeljica u Americi i ok, znači ona ima neki svoj način vođenja. Svi mi koji se ovim bavimo imamo nešto što se nekome sviđa ili ne sviđa. Mm -hmm. I, ali Ellen je ono godinama bila ono broj jedan kao super je to nešto i ono par ljudi ju je optužilo ne znam da je neljubazna, da je da. ona da nije takva i žena je ono kao otkazan, mislim kao ona se povukla, ali nis, ne mislim da je imala baš namjeru otići na način na koji je otišla. Je, je, pa dobro, mislim, ona je kao bullying na zaposlenicima, ali Kontam da većina ti, pa dobrokovan se i Sinišić-Cmrka svoje vremena isto canc cancela, ali zbog slične stvari bi rekao nešto tako Ja sam recimo, ti znaš da sam ja nastupao na Turbolima show mm. i ono što ja mogu reći o Sinišić-Cmrku da je uh, on uvijek prema nama djeci koji smo bili tada, ja sam tada imao šta ja znam 11 godina, je bio uh, jako korektan, jako Uh, ja, m, m, meni je on baš dao neke lijepe uh, uspomene kroz taj svoj show Turbolimač uh, u kojoj su dolazili ono klinci i velem, mm, naravno svaka priča je individualna, ali moje iskustvo sa Sinišom Smrkom je baš bilo jako pozitivno. Da priču, pričao tu više ljudi o njemu, ajmo reći, čak i za neke incidente, da su tu incidenti iz, iz jednog smjera prikazani. Pa dobro. A iz drugog smjera i da, a za ovaj konkretan zbog čega je on otkazan, ja ne znam šta se desilo, pa teško mi je reći. Pa reči. ne znam ni ja konkretno jer nisam naravno bio na setu i ne mogu tvrditi da svaka priča naravno ima ovoga... M, ako se to, ako se neke stvari dogodile, ja, ja kažem samo uvijek iz svoje perspektive. Ono što mogu reći je da je, ja nemam nikakvo loše iskustvo sa Sinišom. Da. Če, ono, sreli smo se. Fakat smo se rijetko puta vidjeli nakon šova, ali uvijek je bilo... Ovaj, uvijek je bilo, he, he, di si, drago mi je da si uspio I, ovaj, i... ja sam, recimo tada, ja sam dolazio iz... Ja sam sa sela, ovoga, iz manje sredine i moram reći da se tamo nikad nisam osjećao ko što sam se recimo na nekim drugim mjestima osjećao da sam sa sela i da me se nekako možda drugačije gleda zbog toga. Pa da, tamo Baš očak... je bilo neko pozitivno ozreće tada kad sam ja bio. O, ovo e, je svaka čast, Blitva. To je to. Idemo, na kakav me Idemo Janjenj, evo. <laughs> A Blit da, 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 idemo na janje. Kravše. Ja sam rekao da ću do kraja ljeta, tako da imam još forem. Da. A, A znaš je. Ja, ja imam sreće... Blitva, da... ajmo više, Aj, više. <laughs> Daj tro... <laughs> ajmo troje nas je, Blitva. <laughs> da, da, ovaj, imam sreće, ja se s tim tješim, idem sad na godišnji odmor, pa ću imat neka tri trekinga na godišnjem odmoru, u Peru idem. Pa imaju tri treka, dosta teška, Ako nisam u nikakvoj formi kontam da ću to morat raditi. Jer neću doći do maču Pikču, ako to ne odradim, pa znači moram kontra da ću tamo nešto izgubi kila, sad živi pa vidjeli ima i ovih lijekova protiv visinske bolesti, ovaj, da. Pa ćemo to konzumirati, onda možda mi od toga, ovaj, <gazivati> se <supravira gazivati> tek, je, je, Čekam da se Čekam drugu knjigu da vidim, ovaj. Da, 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 to će biti ovaj, nekim drugim stvarima, ovaj, da. Da, ovaj, da, pričali smo o, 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 o ima show, pa onda nekako na to mi se nadovezuju neki talent šovi. Mislim, s obzirom da ovo što ti radiš na TikToku i Instagramu, to je zapravo onako nešto me podsjeća, te kostimografija. Na, I na tvoje lice zvuči poznato, a ovo je sad već onako parodija svjetske klase. Vidim da te publika iz raznih dijelova svijeta prenosi to. Pa gle ovako, ja sam, a, kad sam bio prvi put u tvoje lice zvuči poznato, a, ja sam tada uvijek nekakve radio ono za farkancije koje su super prolazile znači ljudima je bilo ono full smiješno i zabavno jer sam ja kao snimao skečeve behind the scenes i nekako sam mislio evo nastaviću ću uh, u tom smjeru i uh, kad završi show i čak sam bio snimio jednu parodiju na neki uh, video od Severine koji nisam nikada objavio jer je bilo ono, poslao sam nekim svojim frendovima da čujem ovoga šta misle. I onda je neki su ono bili, super mi je bilo smiješno, a drugi su bili ono kao, Isuse, ne, ono šta ti to treba, šta sad ti tu paradiraš, šta će reći Severina, ne znam i to, možda se uvrijedi. I ja sam ti ono, se povukao ono, kukavički ono, bilo nisam imao doslovno muda ovoga nastaviti u tom smjeru i to ti je kao zamrlo kod mene. I onda su mene, uh, tri ili četiri godine kasnije pozvali da budem gost u jednoj emisiji Tvoje lice zvuči poznato. Sa Sinišom Ružićem sam nastupao u onoj točki Chicago. I ja sam opet tamo napravio neku ono parodiju, ne znam, oni su meni dali tu haljinu, ja kad sam vidio tu haljinu, ja sam rekao, ok, ovo je lepa brena, daj mi plavu periku i ono, ja ću sad tu glumiti po brenu. I ovoga, i a, tad je nastupila korona, odnosno ovaj lockdown, ja sam bio ono kao doma i nisam znao kud bi sa sobom, znaš, u smislu šta sad još mogu raditi jer ja sam naviknut da sam stalno u nekoj akciji, a sad sam bio ono doma po cijele dane, ono, do trgovine sam možda otišao. I tu je počelo kao ono, ma idem ja sad kao, bila je neka slika od Jelene Karleuše i ja ono kao, pa vi fanu sam vidio, ja, ona imala nekakvu, ne znam, haljinu, to nešto koje ti mene asocirala na papir za zamatanje. I taj sam vidio u dućanu kad sam kupovao. I ljudi ono kupuju mlijeko i to ja ono pff, papir za zamatanje i to stavim. I mislim si, a šta mi se može u smislu dogoditi najgore? Mislim, ako se ja nekome moram i dalje dokazivati da sam voditelj takav kakav jesam, onda ja nisam stvarno ono niš koristi jer ono, radim ovaj posao već 20 godina, ako sad ja moram nekome reći šta stvarno ja jesam ovoga, onda ono džabe sve idem nešto drugo raditi potiču u njemačku ono, na neš, neš raj. i to ti je krenulo um, i ja ono mic po mic i na kraju evo, ti je to došlo um, pa evo ne znam sad kad sam radio zadnju euroviziju da sve izvođače Kad sam napravio sve te, ono, manje više izvođače, a meni ti je uh, zemlja u kojima je to kao, uh, znaš ono kak imaš na Tik Toku recimo statistiku od popularnosti, znači Hrvatska mi nije u top 7, nego je, ne znam, uh, UK, uh, Poljska, mm -hmm. Ukrajina, tamo, <laughs> ono, a Grčka, ono, Litva, prenijeli su me tamo neki mediji, Uh, tako da, uh, ja volim raditi te parodije. Uh, moram samo uh, razriješiti mit jer mnogi uh, misle da se ja volim oblačiti u žensku odjeću. Uh, to nije istina. Uh, nemam apsolutno ništa protiv ljudi koji su uh, koji imaju tu sklonost. To je sad ali... skandal s ovim nekim ovim... Uh ne znam šta je neki influencer, to sam vidio, nešto sam bio na egzitu. Ne, ja recimo, ja radim... Da ragim... se nešto vlači žensku odjeću pa su ga šutirali iz slačionice, ali tako nešto bio. U Zari nešto, ali nije, ne... Aha, ne, je, čitao, to ja, nešto. čitao ja sam ja Čitao sam to... ja to. Nisam otvarao uh, vijest, ali sam vidio nešto, da. Da, da, čitao sam. Mm. Uglavnom, ja želim reći da uh, ja stvarno uh, sam zadovoljan što sam muškarac i ne želim biti žena. Iako imam u pretraživaču promjena spola, to se neće dogoditi, ne brinite se. se Imamo Pintarića tu zato, ono je čija žena. Je. A druga stvar je, velim, ja transvestizam ne radim jer ono što možete vidjeti kod mene, ja se nikad ne šminkam. Znači ja stavim neki kostim na sebe periku, ali se ne šminkam. Uh, upravo iz razloga što to ne želim raditi i ljudi misle da se ja samo oblačim u žene, što isto nije istina, mm. e, jer vi možete vidjeti hrpu mojih transformacija u muškarce, ali one prolaze, moramo reći, dosta nezapaženo jer ono znači... Što... Osim, evo moram ti tu reći, ja sam oplakao kad, kad si se kao vlaho obukao, da, s ovim šalom. Pa dobro, znači, mislim na, daj, daj, da... Ne najviš... sa znači... Pa evo, ne znam. Jer sam vrišta i da lako kad sam ga vidio, znači, onda kad sam tebe da ti sam pa ne jer ja, ja radim recimo tu... Uh, to bi je Spomenula sam taj Saturday Night Live, ja volim tu... Uh, oni imaju razvijene te ovoga uh, skečeve. Ja volim znači nekakvu popularnu kulturu donijeti na neki svoj način. Sad možda se to nekom sviđa, možda se nekom ne sviđa. Naravno, svako ima svoju mogućnost izbora, nikom to ne nabijam na nos, to stoji na mojim društvenim mrežama, pa ako hoćeš prati, ako nećeš, isto nemoj. Ooj, ali s druge strane, velim. I evo, spomenuo si dok smo čavrljali, tu sam uključio i svoju familiju. Napravo se poznati, <laughs> ima cijelo obitelje. <laughs> Tako da, evo, obiteljski biznis. Da, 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 ali super im stoji, ovaj, ovdje se uhlapaju tu. Mislim, što? ne znam kako si uspio govorite evo to. Moja mama ti e, ima... A, moja mama ti uvijek ima tog zabavljačkog duha u sebi, ali kako smo mi iz te male sredine, ona to nikad nije znači, realizirala. Je ono na fašnicima i na, ne znam, ono kad su bile ona afeže, znaš, pa su bili neki igrokazi i to. Međutim, znaš, ono uvijek je isto bilo šta će selo reći, šta će ovo, šta će ono. I ja sam nju nešto bio snimio, ovoga, ona ni, nije znala niti šta je Instagram, niti to nešto. Ja sam to okačio na svoje društvene mreže i ona nije ono baš percipirala da je to postalo toliko viralno, dok nije jedno, dok je nisu jednom na, kad je išla, ne znam, na polnočku ili nešto, su je rekli na misli, vidjeli smo te u 24 sata. I onda je moja mama ovoga kao rekla, o, oh, što je izašlo? I tu je, moram priznati, ona se, uh, malo kao povukla, je bilo ono šta, šta će to sad biti, međutim, ono s vremenom je i ona shvatila znači da nije bitno što kaže tamo neka e, iz sela, nego je puno bitnije kako ljudi percipiraju. Ljudi moju mamu baš vole, a meni je drago evo što sad sa u ovim godinama proživljava tu nekakvu <gupi> a ono, ne znam. A ono, ljudi su srdačni prema njoj i to mi je baš drago. A znaš šta moram ti reći da je taj moment kad si ubacio cijelu, kad si ubacio ovaj dijelo, dijelo obitelji u vide, da je to dosta, ja sam čitao prije toga komentari su ono kao cringe, kao on to forsira da bi bio popularan. a ono kad si ubacio i od tog kao jesu ludi i simpatični su. Mislim da pa je to promijenilo ovaj percepciju, sad i, vjerujem da imaš puno manje negativnih kritika i to, jel? Pa dobro, gle, uvijek ih ima. A... Uh, velim svako ima pravo na svoj doživljaj toga uh, mene to zabavlja a dok zabavlja to i moje roditelje i ne znam i prijateljicu i prijateljice od moje mame i to nešto zašto to ne raditi one recimo kad smo to znali snimati znači ja sam bio ono prebijen od tog snimanja jer smo mi znali snimati i, i ja kad nešto snimam sa svojom mamom, recimo te transformacije, kad smo radili Kardashiane i mm. Grubniće, to je bilo prvo. Znači, mi smo to snimali... E, je, jebe, to, to je dobro. <laughs> to ja. smo snimali kao taj dan. Znači, mm, i onda smo poslije toga su došle ove prijateljice od moje mame, pa smo radili MC Stoana i Hurricane, da. a poslije toga Dinastiju, Spice Girls mm. i svašto nešto. Uh, one su ti bile na kraju dana, znači, šta ćemo sada, koliko su one bile vesele i koliko im je to bilo zabavno i to nešto. A ja ono prebijen, ono kao, gotovi smo sa snimanjem, hvala Bogu. A njima ti je to bio provod života. Tako da, dok se one provode, meni je to super i ja ih snimam. A kako si ovaj hakirao, kako se kaže, TikTok, ovaj, ka, robote, ovaj, algoritam? da te toliko, ono, da si <laughs> Ja sam, ja, ja, se ne razumijem da bi ovoga ušao u neku dubinu toga, ja sam isključivo na temelju sadržaja. Mm -hmm. I znam da kad sam otvorio TikTok, 98% posto komentara je bilo negativno. Kao šta sad ti tu hoćeš, sad ideš i na TikTok i to nešto. A umeđu vremenu se ono apsolutno promijenila percepcija i velim, ono, ne znam, ljudi su prihvatili. To ne znači da sam im super, ali evo, dio sam zajednice. Pa znači, imaš taj TikTok meni, ovako ja ga nemam, ali da je zanimljivio glad sadržaj. Me bi očekivali kuć problem, kad bi došlo na TikTok, očekivali da ja radim kontent. A me, meni to sad to ne da. Mislim, ja, ne, ti si super za te kratke videe i to ja ne znam, ja, evo vi koliko ćemo, mi ćemo sad tu dva sata plus Q&A i peglat. Ja već ovom tako, ovaj, bez brige i pameti pričao, pa gdje se odvede ovaj. Ovo je već naš... Gleda opće neko, sve. Stari gleda Jel me o, gade? Ne, super. Pa dobijamo pare, cijeli nismo dobili oko para. To je to. Kure, to je so... to. Da, ovaj što sam ti opet to ovaj, uh, za te TikTok, ako si... Uh, mislim, s obzirom da si ipak veliki... I na Instagramu, koliko ti imaš na Instagramu? A sad je ti Pa dobro šta, pa to je bomba. Ja. Pa ja sam zadovoljan, s obzirom na što ja nisam nikada ništa oglašavao, nemam nikakve ono plaćene promocije, samo idem na ono mm. a, čisti sadržaj. i velim. Stvorio sam zapravo neku svoju publiku. A, a koja voli te, znači moje, nazovimo to, šaljive videe. Uh, ja sam a, imam tu neku facu koja je ono, um, kako da ju opišem. <laughs> Očekuju stalno da nešto smiješno kažeš Pa dobro, jel se očekuje od mene da stalno nešto smiješno kažeš? Pa ne znam, da nešto dobitljivo onako kao... Ne, nešto je, meni recimo ljudi hoće um, da ja ove svoje stvari ukomponiram u svoju emisiju. Uh -huh. I ja kažem, ali to su dva potpuno različita lika. Jer meni kad ljudi dolaze u goste, ja sam u službi tih ljudi. Znači, meni kogod dođe, pričali smo o njima. Ja se stavim u poziciju, aha, ti si tu za promociju, šta treba znači ono tebi i šta ti ja mogu dati da ti meni daš znači super sadržaj i super emisiju. Stavljati sebe u prvi plan u moju misiju, ja to nisam, nisam za to, ali zato imam društvene mreže gdje je, evo, vodim neki svoj drugi ludi život. Aj prije, ovaj, malo ćemo i o tome šou, odnosno tvom odnosu sa poznati, evo malo ću evo da. Izvodim sku da ne ispadne igram se malo. Moja je ulje, moja je krena stigla napokon i kod nas. E, Nijedan drugi proizvod nije na tržištu toliko učinkovitu u aktiviranju mišića prije treninga, ubrzavanju oporavka nakon ozljede. I ako osjećate umor u mišićima, ukočena zlobova radi starosti ili vježbanja, odgovor je mua i ulje ili mua i krema, evo, I Treba će ti nakon. Namazat ćemo se prije janjiti, da, ovaj. To je to. Treba mi, noga mi se već ukočila, pa... Da, da, e, pa to, to malo da se proradi, ovaj, cirkulacija, da. E, ono, s poznatima, što nekako rekao bi uz ove impresionizacije, ne znam koja je dobar riječ za ovaj, e, tvoj brend, ono, kad otvoriš bilo kakav ovaj Google search ili search po portalima, ukućaš tvoje ime i prezime, ispadne masa. Jeste sad prvi puta ne, Nisam, Google. nisam, pa ne, znaš šta, ko je tebe problem je što iskačeš iz paštete, znaš, pa onda. <laughs> ne, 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 mogu ovaj da ne, ne vidim nekad. Ja ti ne volim klikati na te članke kožiš. Mm -hmm. Kao polajte, znamam na nive Celsius, polajte petka kako ljubi Lani Jurčević. To ne želim otvoriti iskreno. Sorry, evo. Jer želiš <laughs> biti na mom mjestu. Da, da. <laughs> ne, ne, mogu, ne te clickbait. Da, da je, da normalno naslov. Kad je normalan naslov, onda to i otvorim. nema problem, nego... Ove neki, ono, ili kad ti ne kažeš šta je u članku, e, morate vidjeti, mislim to mi radimo isto sa klipovima kad vadimo, pa razumimo. Morate ovaj. vidjeti šta je Petko rekao. Nije, to, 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 da. S kim si ti ovaj, u nekim ono, prijateljskim odnosima, osim sa nive to je mi je sasvim logično, da. Uh, pa znaš što ću ti reći, uh, što se privatnog tiče, uh, znaš šta ti se meni dogodilo? Uh, ja kad sam ti došao na RVG, Mm, imao sam ti 20 -ta godina i uh, počeo sam to kad je bio riper između oslog i počeo sam ti raditi te emisije koje su se izvođačima užasno sviđale mm. jer su ti bile upravo s tim iznenađenjima bla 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 mm. i ja sam ti kao sa svima mislio kako smo mi prijatelji. Znaš ono kao jer je sad došao neko, di frende, ovo mm. ono i ja sam sebi u glavi 20 -ta godina ono Nekako to lijepo poslovao, a ja sam dobar s ovim, ja sam dobar s ovim. I vrlo i brzo sam shvatio jer sam dobio, a, došao RTL u Hrvatsku i meni su izabrali za voditelja jednog showa koji je na kraju propao. Nije se nikad realizirao. I ja sam šest mjeseci bio van a, pogona. Mm. Čekao sam doma da se nešto dogodi, bit će za sat, sljedeći mjesec pa nekako i to nešto i ništa se nije događalo. I meni ti u tih šest mjeseci nitko, nitko nije nazvao od tih mojih prijatelja se strade. I uh, kad sam ti se ja vratio, ja sam ti se nekim ljudima koji su mi govorili da smo mi friendovi nešto morao ponovno predstavljati jer su me zaboravili. Tako da sam uh, shvatio da um, da je to poslovan odnos u kojem jedan dan jesi, drugi dan nisi. I ja imam ljude prema kojima gajim simpatije i s kojima se ovoga čujem i po nekakvim privatnim stvarima, ali da se baš s nekim nešto posebno družim i ne. Da, zanimljivo. Ne, ne, bi, ne bi rekao, na, a dobro da, vara, Instagram je tu da prevari ljude. Pa ne, ali što znači, znaš, kad se mi sretnemo na nečemu, mm. tipa na nekom eventu mm. i ta osoba i ja smo došli na taj event, mi se tamo poslikamo i podružimo, ali ja ne znam, naša nam nečije probleme, možda čak i znam nečije probleme, ali ne znam, nemam taj odnos da se nešto pretjerano družimo, znači privatno izuzev Nives Celsius i od javnih osoba evo Ivana Mišević. Uh -huh. Pa dobro, mislim, ja, ja se iskreno ne družim s nekim osobi, ili javnom osobom, nije nego zašto mi se s nekim druži, ili ne. Što je logično nekako, jel'e, mislim. Pa ne, pa... s svašen... nekim zašto ti paše, ne zato što poznato. Ali ono, poznat to. Alona, nemaš ono, ne znam, varijantu, e, ajmo na, u kino, ajmo na cugu, ajmo, znaš, ono, sad nešto, idemo skupa na more ili, ne znam, negdje ćemo otići. A pogotovo kod tebe, kod tebe si isto koji ko nas vrti, ko na ringišpilu, znači koliko se ljudi provrti, koji sa svima, treba sve te ljude i nazivati ona mislim. Da, jer mislim, gledaj, ja sam stvarno sa jako, jako puno ljudi dobar i korektan mm. i, a, i znači i imamo neki odnos, ali ako moram a, ono, uzeti baš neke prijatelje, znači nisam ja s tim ljudima a, takav prijatelj velim da se mi posjećujemo kući. Da Evo, znaš s kim sam dobar ovoga, od show-a? Tvoje lice zvuče poznato? Prošli tjedan je bila tu Maja Aha. I by the way, zvao sam, što... zvao sam je da pitam šta me čeka. Aha, zvao, bio, je. Sam, zvao sam je za vrijeme, <laughs> gledao sam podcast i bila je pauza i zvao sam i ona je rekla ne mogu sada, da sad ide Q&A. I ona kao, ok, dobro, zvat ću te poslije. Da, da šta je rekla? Rekla je da vas pozdravim. Čekajte, krv znoje suze. I rekao sam da ću reći, znaš šta, pa Htio sam doći u onom kostimu ovoga, a, koji si a, imala prošle puta, a onda ona rekla, reci da nisi mogao jer ga je Ciganović uzeo. <laughs> a ja sam rekao da imam veće dupe od nje, pa zato nisam mogao to navući na sebe. <laughs> Ciguli miguli, da. Bio sam negdje da ti bojtronike, sad ti vratiš šta Je? Da, zanimljivo. Ovaj. Njega, sam, njega sam preko Tipura htio da govori da dođe, ali kad neće, mm -hmm. tvrdi orah ovaj. <laughs> da ga pitu. Da, da, moraš ti da govori to. Ovaj. Ti bi nam mogu nije samo doći. Pa čuj, protrudite se sami, ono šta da, sam ne, ja sad agento? Pa ne znam, ne, neću, ne, neće da Neće doći ovaj, ne, ne, većina nam dođu svi, ali neki neće da dođu, ono, znači ne možeš... Kad si opisam. Da, da, pa nije kod mene, lako za mene, onda dovedemo kod nekog druga. Nego zbog sinke to, je. Da, da, vjerovatno, znaš. a ne, ima drugih, ima i, i Ivona kod nje mogu doći, šta? Ko? Kod Ivone mogu doći, mi ima tu više voditelja, voditeljica, naš pa onda postoji širok dijapazon, a kaže ko Ako treba nekome reći neku lijepu riječ o vama... To, to da pače. Ovaj. Evo, pišem preporuku. A mi ćemo tebi ove, ovaj, otkazane repere. <gledajte> Živca Maradona u da. Ima dobrih ovaj, biti izvođača, ne znam, doduše duše je stvarno svašta, svašta. onako, sva, svi mogući žanrovi prolazi pa onda. Ovaj. Pa dobro, velim, jesu svi žanrovi, ali je naglasak na taj mainstream jer Malo se normalno, pa mislim, ja obrećam to se očekuje, širom, publi ali, široj publici. I, a, to se očekuje, da. Očekuje se, znači ja se obraćam i mlađoj i starijoj publici, s tim da je mlađa publika, svi znamo, manje okrenuta televiziji, a više društvenim mrežama, youtube i, dobro youtube je i mreža. Ali, a, tako da, a, treba voditi računa ko je tvoja publika i tvoje gledateljstvo. Da, šta sam još to se stavi ovaj, dobro na intervju s Tošom, to je mm -hmm. legendarno ovaj, da. Pa zašto ja sam s Tošom... S, uh, toše, tošom, Tošom, Tošom. Pa toševom. nije kako Toše. Je? toše, toše tom. ja nisam znao kako da to izgovaram. Pa, mislim nikad. da je to, to, tošom. To, tošom. Ja jest, Toše. toše um, je Toše. Da. Ja sam sa njim radio jako puno intervjua. I, ovoga, i znaš šta, on kad je dolazio iz Makedonije, je uvijek bila varijanta... On je sad došao i snimi tri emisije s njim, znaš, mm. jer mislim ja sam radio i svoju emisiju i za neke top liste i za svašta mm. nešto, tako da smo mi jako puno vremena provodili zajedno, ali sve kroz rad. Ne? Mm. I a, moram reći da sam Tošu a, upoznao tek Kakav je zapravo bio nakon što je poginuo, mm. jer recimo, sjećam se da sam bio na jednom koncertu m, u tvornici, to je bilo neposredno prije e, e, njegove pogibije i da je on ono kao izjavio, da on skuplja plišane medvjedeće i ja sam ono, koji frajer ono od 20 i nešto godina skuplja plišane medvjedeće, aj molim te. I onda sam tek kasnije shvatio da je on skupljao te plišne Medvediće da bi ih poslije odnio u sirotište, mm. znači tamo u Makedoniji i stvarno je Toše bio a, drugačiji od, od svih, imao je baš bio... A, baš im... Vidiš, A ne, publika me zajebala, da ti je Da, već duže vrijeme vidiš, ne kažeš nešto. A, nemam pojma, evo, <laughs> ajde. Ne žele prekidati. Ne, Toš je bio stvarno... Nitko, nikog nisam upoznao takvog. On je bio stvarno dobričina od čovjeka. Uvijek je bio uh, dobre volje, nasmijan. Uh, I, ono, mogu zapravo reći da... Evo, velem, i dan danas, kad ga sjetim ga se za svaku godišnjicu i sjetim ga se za svaki rođendan, jer mm -hmm. mu je zapravo rođendan dva dana prije mog. Mm -hmm. uh, I neću zapravo nikad zaboraviti taj dan kad uh, uh, je on poginuo. Uh, mene su nazvali iz... Uh, tada sam radio na obiteljski... To je bio obiteljski radio, narodni radio, sve nešto. I ona kao zovu me u osam ujutro i ja ono kao pogledam da sad mi se šta je sad zovu. Mm. Sve sam ostavio jer ja sam uvijek na posao dolazio tipa negdje oko 12 jer sam radio do osam. I ono kao to še je poginuo i ja se samo sjećam da sam se spremio i da sam uh, odložio mobitel i otišao sam bez mobitela na posao. I kao ovoga, jer mi je to bilo značajno toliko, uh, toliko sam bio u šoku i to je jedan od najgorih dana u mom profesionalnom životu jer sam ja zvao ljude za izjave, da, da, da. znači ono šta neko kaže. Mm. I jedno 70% ljudi koje sam ja nazvao sam ja bio prvi glasnik toga. Mm. I onda je, znaš, ono kao ti slušaš kao, e, je to molim šta, i ljudi počnu ono plakati. I, ta fascina, i, i to i dan danas mi je neobjašnjivo koliko je on dotako ljudi kojega uopće nisu poznavali da su ljudi plakali e, ono doslovno na ulici za čovjeka kojeg nisu nikad vidjeli ono uživo. E, tako da ne znam, A jedan je to proviso. Jedino dio dvornik je sad u novio vrijeme dobro osim, ajmo reći Olivera Arsena, ili nekog koji neko je recimo godine na životu doživio, ali ono i recimo za Šabana kad je poginuo isto je bilo ono šok i nevjerica. Da. S tim da je recimo kod e, Toše bilo to što on nije imao, do, on je bio toliko mlad, on nije imao nikakvih mrlja u karijeri. Znači, mm. on je, njegova karijera je stalno išla prema gore i svi su ga recimo voljeli. Pa dobro je dvornika Dvornik koji je imao puno mrlja, vjerovatno. U karijeri kako... su ga baš zbog toga voljali još ništa, jel? Ja. Ali Dino Dvornik je ja bio... Jesi znao Dino Dvornika? Naravno da sam ja. znao i radio sam sa Dino Dvornikom mm. uh, dosta. Ali znaš kako je kod Dino Dvornika? Dino Dvornik je vodio, za razliku tipa od Toše, koji je imao, nazovem... Dino Dvornik je vodio rock and roll život, nazovimo mm. to tako, ne? Tako da... Mm, e, Dino Dvornik je uvijek bio genijalac, ali recimo, ili ne znam, Oliver je bio bolestan dosta dugo vremena, mm. pa su se ljudi uspjeli na neki način pripremiti za njegov odlazak. Nije bio toliki šok, ko što je bio sa Toshom Preskom, koji je prije ono deset dana imao koncert e, u a, tvornici u Zagrebu. Sve su ga novine bile pune, snimao je engleski album, e, smiješila mu se kao vanjska karijera i od znači ono čovjek je umro, mlad čovjek pa sa je, da, 27 da. godina. Da, istina, da, jedino pa da. Uh, ne, Winehouse ovaj, je u Beogradu imao takav koncert, čini mi se u Beogradu zadnji koncert, isto tako, izdaj su 27 godina, to je onaj, ima je Dobro, znaš, ali Amy Winehouse je uh, bila sklona porocima i ba, ono, da, da, pa žene, znaš, da, i onda kad se tako nešto dogodi, ba, nije ne, to baš ne neko da, veliko iznenađenje. Ne srca, drugačije je, znaš, ono, kad umreš od, ne znam, ili od bolesti, ili Sve od posljedica stoji, konzumiranja nečega, ili nekakvog stila života i kad imaš određene godine, nego kad ti se život ugasi u dvadesetima. Ne kažem ja da nije, ne kažem samo da je tragedija uvijek kad neko mlad umre u kraju slučaju. Jasno je. Da, jesi li kad radio s nekim stranim izvođačima? Jesam, nešto, sam ti... S kim se radio? Radio sam ti sa Placebo, Kaiser Chiefs, Queens of the Stone Age... Pa to je zanimljivo da biro ovih Chris Rea... Jesi ih sam birao ovaj? Ne znam, Paul Van Dyke... Opa, Miki. DJ Tijesto, Paul Van Dyke, guess. Je to ovako po zadatku ili se služu ovaj? Pa gle, da se vratim na ono što sam prije rekao. Ja sam novinar voditelj i meni je zapravo sve jedno ko će sjesti preko puta mene jer ja interviram osobu. Znači ne intervjuiram zato što je ta meni muza super, pa ću se ja pustiti doma i, ovoga, i guštati na tome. Um, ove sve izvođače manje više, um, to su bili izvođači koji su imali nekog dotica sa Hrvatskom ili su imali koncert ili su dolazili. Neki sam zapravo radio i samo promocije uh, albuma, ne znam, i Cukera sam išao intervjuirati uh, u Sloveniju, pa ne znam, Bob Sinclair. Mm, ja sam radio jako puno uh, stranih izvođača i jako puno stranih intervjua. Međutim, Uvijek je ostalo to, nazovimo to u sjeni, neke Maje Šuput ili što Jurčević. Ovo su izuđači, I znaš ovo šta su izuđači ti reći? odlična nam popisa. Ovaj, da. Pa ali gle, meni nije, uh, meni je... Super... Ovo ja nisam ni čuo za a vam mi zvuči bolje nego ovaj, nekakvi domaći intervjui koja se već može uh, stopu čuti. Pa, ali znaš šta, ali ovo ovaj ti je uh, recimo taj posao kad ti intervjuraš neke... A strane izvođače, ima hrpu nekih stvari koje ti se nametnu, znači kao prvo ona dobiš ne znam 3 minute, 5 minuta, s nekim dobiš više, s nekim dobiš manje, imaš ono obavezu što moraš pitati, što se ne znam a ono, i percipiraju te, gledaj, ti si iz Hrvatske, ono, boli me briga. Znaš, nisam ja Graham Norton, pa sam sad dobio, znaš, ono, kao, njegovo najbolje izdanje. Nego nekad ono dođe i preko one stvari ti odradi intervju. Pa je, da. Ako kratak, kratak, imaš malo vremena. Ne, imaš malo vremena, znaš, oni su došli, festivali je u pitanju, oni nastupaju, ovo je onak, ne znam, sjećam se kad sam radio ovog lika besona ne, ja se to tako kažem, Lik Beso, Ove, kad je bio Artur premijera u, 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 Zagrebu, onda sam imao s njim intervju i kao je bilo je dogovoreno 10 minuta i nakon ono tipa treće minute, meni je ovaj kao gotovo, znaš, ovo. i onda sam ja onak bio ono izvan sebe, ali kasnije se ti naučiš da, da, moraš brzo odraditi intervju i znaš što je super kod stranih izvođača, što su oni izbrifirani, da e, brzo odgovaraju, da ti odmah kažu. Znači, šta ih pitaš, odmah ti odgovore u dve, tri rečenice i to je super stvar koju možeš iskoristiti. Ja se sjećam kad sam radio sa Maksimom Mrvicom prvi put intervju, a to je bilo kao preko stranog labela, ne preko domaćeg, i bila je znači ona varijanta imaš 10 minuta sa Maksimom Mrvicom. I ja sam si pripremio nekih 10 pitanja koje ću ga pitati. Čovjek mi je sve odgovorio, i ono, dao mi je dobre odgovore još smo snimili ono ID, ej, ja sam Maksa Mrvica, slušaš ono, Dalibar Petko ili šta već. Trebalo nam je sedam minuta, zato što je čovjek bio na to pripremljen. Kod nas izvođači m, imaju dosta, zna im se dogoditi, da su, znaš, općeniti, pa idu u neku dubinu, pa skreću s teme, pa nemaju fokus, pa to traje, znaš, zaovijek. Nama kad su dolazili ovi strani konzultanti, um, pa su nam znali pričati, ne znam, kako trebaš doći i reći ono Hej, dobro došao. I onda će tebi reći ovaj, čak nema niti ono, pozdrav, nego ona. Kako ide nova pjesma? I ona kaže, super, evo, snimio sam je sad, jedva čekam da ju čujete. O, on, onda ti pitaš ono, jesi zbuđen što ćeš sad nastupati na Brit Awardsima, o, da, genijalno mi je to, imam ono. i kao sve to brzo i oni će ti tako odgovoriti. Ja kažem, ok, super mi je vaša teorija, ali moja praksa je ono, ej, a, kako ide nova pjesma? A, za početak pozdrav tebi Petko i svim slušateljima, evo, drago mi je da se čujemo, znači i čovjek želi pozdraviti da, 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 da. u nekakvih ovih, i, I, na to ti ode 45 sekundi, a meni je netko rekao izvana da ja moram njemu tako postaviti. A gle, mogu ja tako doći? Ne pa znam dobro, imaju sigurno više šestru veći prvi intervjua pa su već um, uigrani. da, intervjua ali kada odradiš. Zašto ti reći? Bio nam je jednom smo imali konzultanta od ovog ran um, Ryan Seacresta kojeg sam spomenuo jer on ima svoj radijski show u LA-u i vodi jošove, um, još ove neke televizijske emisije. I kao i on nama priča kao kako on naš ono dođe pa bla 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 pa sve nešto. I onda nam je pustio kako su kod njega došli Britney Spears i je Znači kad je bila ona pjesma da. ono... No, ona je piramidna pačka s bićem nešto. and Britney bitch. Yeah. I, ono I on nama pusti intervju i on prije toga nam daje teoriju. Međutim kad, je, kad sam ja slušao taj intervju Ryan Seacrest je bio ono kao, ej, bog, di ste, tra tra tra. i taj intervju je trajao nekakvih, ono, 20 minuta u komadu, znači. mm. I, sad, i, mi smo ga prekinuli nakon 13. minute, jer kao shvatili smo šta smo, što je htio reći. I nije bilo ništa od ovoga što su oni pričali da će ljudi ono govoriti, jer tebi kad dođe Britney Spears, Nećeš ti Britney Spears ono reći, nec mi dvije rečenice, i okej, okay, idemo sad svirati pjesmu. Znači on će ti se pokupiti u Pa i ti vidi, zbog. i onda su došli podcast i potanac, ali to sve, ovaj, tako je. Ali doslovno, ovaj, s macolom, ovaj, znači. To, je to Što je dobro zapravo. Jer sad neke, u biti, možeš upoznat zvijezdu na jedan drugačiji način nego ranije. Ovaj. Pa može, da. <laughs> Jesi razmišljao o podcastu kada? Pa, nudili mi jesu. Ja sam uvijek mislio da je to neka... <kuh> forma koja se ne gleda, onda me vi sad demantirate. <laughs> ja nekako mislim, ono, zato i pitam jel neko gleda jer ja mislim da sam ne ja, gleda gleda sam. ja mislim da sam ja ono dosadan a, da me neko gleda sat vremena. Ja bih, gledaju ti generalno podcast, sad da kažem, generalno su to tebe, izuzetno ja. gledani. Ma to nije do dogostio ti je to, vjerujem. Ne znam, znaš što, ja sam naviknut na te televizijske forme, meni se u deset minuta Znaš ono, dogodi imam gost u studiju, pa dođe drugi gost, pa iznenađenje, pa ovo ono, još igramo i neku igru. Zato što je kao televizija taj neki brzi medij gdje se stalno mora nešto događati i kod ovog podcasta... Znaš, <coughs> me se zatrkalo. <laughs> jel se treba hajmlikov ili kako da, se zove? Da, da, ne, popijes pa mi je ona naš, kao priča, priča. Uh, uh, um, ne, uh, sad sam ja izgubio nit. Ali uglavnom ja sam naviknut na te neke brze forme, jer ono kao i to sam naučen da gledatelja mora ili slušatelja mora privući sada i odma i znaš ne smije biti ni mrvicu nekog praznog hoda do ili nečega. Tako da um, ja nisam za podcast, ali nikad ne reci nikad, a ako bude rale, hoćeš mi doći ili ćemo onda Ban, biti konkurenci. To... Ja neću biti na toj razini. Nema konkurencije tu, znaš, to ne postoji, konkurencija. Ne možeš biti konkurent u nekom ležene priči možeš. Tako je. To je, to je. Znaš, svako sebi radi pa je, da pače. Koliko je najduži podcast trajao? Po... 5,5 sata. Ja se nadam da ovaj neće. Neće, neće. Ište sad na dva. Na dva sata Na dva, da. se još ovaj zadnje nešto, anegdote neke da nam baciš ovaj. A reci šta te zanima? Pa bilo kako neke onako pizdarije koje si imao sa... A, domaći mi je ja... samo neku snimku, staru snimku Lidije Bačić gdje mi je dosta drugačije nego što je sada, pa vjerojatno i tu bilo nešto zanimljivo, nije. To sam baš danas vidio, ovaj, mislim, ona je bila isto Turbo Limač, ovak se ne varam ovaj. Aha. Pa tako nekako ono, nekako, ono a zašto trivije. Ja, ja ti u svakoj emisiji, meni kad te neko pita daj neku anegdotu, a, ja u svakoj emisiji imam neku anegdotu. Mm. Ovoga, jer uvijek ja idem na tu varijantu da je nešto fun. Znaš... Da, pa znam da to ovaj pa... Jer recimo, ne znam... Um, kod... U mojoj emisiji je forma dosta kratka, znaš, i... Um, I ta forma je dosta teža jer kao ti moraš stalno imati kao... ha, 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 mm -hmm. ha Nešto moraš reći, ali mora biti kratko, tako da ja, znaš, nikad ne radio sam ja, velim ti, neke ono... Dublje intervjue i znači kad imaš prostora kad ti neko može pričati 45 minuta o svom životu to je onda znaš ono super onda možeš ući u dubinu a ovako je sve hihihaha tako da mi svaki put imamo neke te hihihaha što je bilo s Lidion bačić. Bađić? Naravno interesantno mi kad mi neki gosti dođu tu sa strade onda pogledam tvoje jer pričaju o novom albumu Aktualnosti pa onda kada nešto nisam ovaj nisam u aktualno da to poslušam i bude mi dobro dobrati neke flash informacije pa da onda tu pričam ovo u širini. A, dobro, znaš što, ja ti, uh, ja ti razlika između uh, nekog uobičajnog intervjua i uh, mog intervjua je ono što ja, recimo, pitam um, je da uh, moraš imati informaciju. Znaš, jer znaju često novinari doći pitati, evo, reci mi sve o novom albumu, znaš, i sad kao ti dođeš i pričaš nešto općenito, a ja konkretnije pitam nešto za ovo. Ej, na ovom albumu vidio sam da ga je ono, prvi preslušao Džiboni, znaš, mm -hmm. da dam neki interes za taj album s neke druge perspektive jer kad ono, uh, ne znam, uh, pričam ko ti piše pjesme, ako ti pjesmu napiše Džiboni, svi znaju, ali ako ti pjesmu napiše, sad da se ne uvrijedi, ne znam, Ante Pecatić, moja mama misli da da ne znam, da je sebi Oliver Dragović sam pisao pjesme. Mm. Nije znala, znaš ono, da je to radio ovaj autor, da mu je Elvis Stanić radio zadnji album ili takve neke stvari. Tako da pokušaš onda približiti eh, taj neki koji je, nazovimo, općeniti dio i koji bi kao trebao reći, jer ipak da ispoštuješ čovjek kada došao. Da. Skroz neki fun fact. Da, a to je, to je da zanimljivo, da. Ja, ja u biti sam mazohista, preposljam da si iti, pa onda slušam sve te albume. <laughs> nekad sa većom dozom što... sreće, a nekad s manjom. Znaš što mi je žao što u autima više nema CD playera? <laughs> oh, pa to mi je nekad e, super znalo doći da ono, put od lokacije 1 do lokacije 2 preslušaš nečiji <laughs> album. Spotify. Dizel. A znam, ali dok Spotify nešto uključiš, bla, bla, neke ovo ono, plus danas smo svi na mobitelima, mm -hmm. ja najčešće, evo dok vozim pričam, imam Bluetooth, mm -hmm. ne brinite se, odnosno spojen mi na ovo, ali najčešće u autu stvarno rijetko slušam muziku, osim ako već idem na neku dugu, na neke duze, duže staze, mm -hmm. onda pustim. Da, to je kod tebe puno veći mazohizam jer ti stvarno imaš situje rešeto kod sebe ovaj. <laughs> u emisiji. <laughs> da. To Treba to poslušati. to <gledan> pogotovo neke izvođače, majku mila. Ovaj, da. Ništa, hvala ti, evo krenut ćemo, m, mala pauza pa ćemo se vratiti na pitanja gledatelja i tvoje na Q&A. Tiriririm,